Poštovane članice i članovi gradskog vijeća, nastavljamo sa našim radom nakon pauze. Nadam se da ste nešto pojeli, popili, pa da sad ste spremni za daljnji rad. Prelazimo na točku 4, prijedlog programa javnih potreba u kulturi grada Rijeke za 2015. Zaključke odbora koji su razmatrali ovu točku dnevnog reda dostavljeni su na klupe. Da li vam je kod ove točke potrebno uvodno izlaganje? Nije. Da li izvjestitelji radnih tijela žele uzeti riječ? Ne. Otvaram raspravu po ovoj točci dnevnog reda. Ko se javlja u ime kluba? Gospođa Ljubica Dujmović-Kosovac, izvolite, klub Laburista. Poštovani gradonačelniče, poštovana predsjednice, pardon, i kolege gradski vijećnici. Dobili smo prijedlog potreba, javnih potreba u kulturi, prijedlog raspodjele, o čemu bih htjela reći nekoliko rečenica. Kada smo raspravljali o proračunu, gradski vijećnici često su spominjali neke od investicija koje se odnose na kulturu, pa bih evo iskoristila ovu priliku da kažem nekoliko rečenica o onome što ovaj grad, ovi građani, na kraju krajeva i djelatnici u kulturi sigurno očekuju kao neku vrstu rješenja, ako ne za godinu dana, ono barem u neko dogledno vrijeme. Ono o čemu se često govori je Muzej moderne i suvremene umjetnosti, koji, nažalost, se u programima nalazi dugi niz godina, sve negdje od 1995. pa evo skroz do danas, gdje su se radili projekti, odustajalo se, pa se opet rade novi projekti. Uglavnom, veže se za jednu lokaciju u sklopu kompleksa Benčić. Projekt koji je bio ranije napravljen, bio je napravljen tako da je odgovarao nekoj budućoj svrsi u neko vrijeme koje bi po našoj muzeološkoj procjeni trebalo biti barem do 70. godina, kada je riječ o korištenju prostora za stalni postav, povremene izložbe, čuvanje muzejske građe, restauraciju, komunikaciju sa posjetiteljima, do nekih uslužnih djelatnosti koje je taj muzej mogao pružiti. Nažalost, nije se to dogodilo. I sada imamo ponovo priču koju često u novinama uglavnom pročitamo, da će se raditi novi projekt, pa se radi, pa se onda oglasi ministrica kulture koja kaže da će biti u proračunu ministarstva Republike Hrvatske, pa onda opet kaže neće, kao što je i sada zadnji puta najavila da će se morati ipak ovaj projekt odgoditi, a vidimo da u proračunu su za to rezervirana sredstva. Ja potpuno razumijem obrazloženje gradonačelnika da se očekuje da će se određena financijska sredstva povući iz fondova Europske unije. Međutim, ja bih sada jedno vrlo konkretno pitanje postavila prije svega odjelu Gradske uprave za kulturu. Smatram da je sazrelo vrijeme da se napravi određena analiza stanja i određenih promjena koje su nastupile u kulturi, gledajući za institucije kojima je s jedne strane osnivač grad, a s druge strane i svega onog što se kao ponuda sada pojavljuje i financira. U tom smislu mislim da su nastupili neki novi uvjeti gdje ne treba bježati, treba napraviti kvalitetnu raspravu da li muzej moderne i suvremene umjetnosti, kao što je kakav je ranije bio koncipiran, bi eventualno trebao i u buduće da bude tako planiran, tim prije
Što su se izmijenile okolnosti? Jer s jedne strane imamo završeni muzej u Zagrebu, imamo muzej u Puli, možda se može razmišljati i na neki drugi način. S druge strane, imamo isto tako dva muzeja u kojima je zaposlen veliki broj djelatnika, za čije programe su osigurana vrlo skromna sredstva. Ako se uzmu obaveze iz prethodnih godina, onda dolazimo doista do skromnih podataka da praktično za programe gotovo i nema novca. Pa se pitam, zar je moguće da se nije na neki način prema Odjelu Gradske uprave za kulturu, odnosno gradu Rijeci, odnosno gradskim vijećnicima, uputio program koji će se temeljiti na prijedlozima kako i na koji način se može djelovati u novo nastaloj situaciji, a ne sa gotovo sličnim i programom i brojem zaposlenih raditi na nečemu zašto objektivno i ne postoje kvalitetne pretpostavke da se na taj način trebamo i ponašati. S druge strane, ja bih postavila još jedno pitanje. Otvaranje novih ustanova koje su od samog svog utemeljenja vrlo brzo pokazale jednu žilavost, ali i želju da se prošire i povećaju. Pa ću navesti primjer Art Kina. Art Kino je ušlo u prostor koji je iznajmljen, u kojoj se utrošila značajna sredstva za opremanje prostora. Međutim, sad već vidimo da je potrebno dodatna sredstva da ulaze u nove prostore i dodatna sredstva su potrebna da bi se u tim prostorima moglo raditi. Mislim da taj jedan dio racionalnijeg ponašanja u ovoj situaciji u kojoj jesmo, gdje smo imali priliku čuti da doista i ostale djelatnosti su u teškoj situaciji, pa mislim da bi taj dio da je taj dio mogao biti možda malo drukčije koncipiran. Malo drukčije koncipiran i da je taj osjećaj za dobro gospodarenje kada je riječ o ustanovama koje imaju osnivač grad bi trebalo biti daleko prisutnije. Ja sam na aktualnom satu postavila pitanje prostora u kojem se odvijaju rezidencijalni programi. Ako smo donijeli odluku da će biti jedan u kojem će se dati da on raspolaže sa programom Muzej moderne i suvremene umjetnosti, nije mi jasno šta se sada povećalo da se je Odjel Gradske uprave za kulturu još jedan prostor namijenio rezervirao, odnosno koristi za ovu namjenu. Da bi taj prostor bio u funkciji, potrebna su određena financijska sredstva, pa zato i vidimo da u Odjelu Gradske uprave za kulturu za tu namjenu su planirano čak 50.000 kuna, dok je za Muzej moderne i suvremene umjetnosti planirano svega 5.000 kuna. Jedan i drugi prostor iziskuju određene troškove, pa se možda i tu na neki način moglo štedjeti. Kada je riječ o ostalim subjektima u kulturi, moram nešto reći i za Muzej grada Rijeke, koji ima sličan problem kao i Muzej moderne i suvremene umjetnosti, gdje su preuzete obaveze iz prošle godine mu predviđena sredstva pojela gotovo 80%. Postavljam pitanje šta se može učiniti sa skromnih 70 ili 80 tisuća kuna. Vrlo skromna sredstva, ali za broj zaposlenih koji tamo aktivno rade 8 sati, kojima ništa nije umanjeno, doista se postavlja pitanje na neki način opravdanosti takvog ponašanja kada je riječ o ove dve institucije. Isto tako moram reći da kada je riječ o gradu Rijeci, zahvaljujući Pomorskom i povijesnom muzeju, koji je doista se pretvorio u jednu kvalitetnu muzejsku ustanovu, jednim dijelom prirodoslovnom muzeju, ova dva naša muzeja, nažalost, i programski i sa ponudom itekako stagniraju. A da ne govorim o tome da istraživačkih projekata, stručnih projekata gotovo i nemaju. Zbog toga mi je vrlo teško prihvatiti ovakav prijedlog javnih potreba u kulturi, tim prije što razumijem situaciju da nema dovoljno financijskih sredstava, ali ne razumijem ovakav pristup kakav se može iščitati iz predloženih naziva programa i financijskih sredstava koja su za to rezervirana. I na kraju,
isto jedna moja dilema, odjel gradske uprave za kulturu sve češće se pretvara u jednu parainstituciju koja počima organizirati programe. Kada hoćete saznati tko je taj koje stoji iza programa, vrlo teško dođete do podataka, ali tada imate jedno otvoreno pitanje na kraju, ko su ti ljudi koji planira program, određuje se financijska sredstva i određuje ko će ga i realizirati. Ima još nekih stvari koja bi bilo dobro, o kojima bi trebalo raspraviti, pa možda u neko dogledno vrijeme kvalitetno postaviti pitanja i dobiti odgovore kada je riječ o kulturi, o korištenju financijskih sredstava, ne samo gradskog proračuna, s aspekta broja zaposlenih, broja programa i broja onih koji te programe prihvaćaju, pogledaju ili, kako mi ponekad želimo reći, i konzumiraju. To je otprilike kad je riječ o javnim potrebama u kulturi, koje, nažalost, ovako kako je predloženo, vrlo je teško i prihvatiti. Hvala vam. Hvala vam lijepa. Sljedeći za raspravu se javio u ime kluba PGS Akcije Mladi, gospodin Bojan Kurelić. Izvolite. Hvala lijepo. Za početak, idemo iz početka da krenemo redom. Kada se pričamo o javnim potrebama u kulturi, stručno mjerilo koje bi trebalo donositi kriterije na koji određeni program bi trebao dobiti određenu količinu novaca su kulturna vijeća. Mi ovdje kao gradski vijećnici nismo dobili zapisnike kulturnih vijeća i mislim da to ne može biti prihvatljivo. I za početak moj prijedlog je da kada već možemo donositi zaključke, da donesemo jedan zaključak da se Odbor za kulturu grada Rijeke i gradonačelnik pri donošenju javnih potreba u kulturi uz prijedlog javnih potreba u kulturi prilože i zapisnici kulturnih vijeća koji donose u ostalom same javne potrebe u kulturi. Iako ne donose oni javne potrebe u kulturi, ali donose prijedlog o tome kako koliko bi ko trebao dobiti sredstava. Ja sam kao predsjednik Odbora za kulturu zatražio te zapisnike. Dobili smo ih samo par sati prije samog sjednice odbora, tako da ih nismo stigli proučiti, ali u svakom slučaju mislim da je bilo fer i korektno da se ti zapisnici kulturnih vijeća dostave uz programe javnih potreba u kulturi, obzirom da je taj dio puno transparentniji nego prije, da imamo te zapisnike jasne i napravljene i da se odjel za kulturu manje utječe na krajnje rezultate, mislim da je bilo stvarno u redu i korektno da se to i objavi. A ja, što se tiče samih javnih potreba u kulturi, ko je koliko dobio i kako je dobio, neću ulaziti u to. Ima stvari koje ću postaviti pisani putem, želim konkretne odgovore. Mislim da je jako teško i pričati uopće o djelatnosti, pogotovo ostalih korisnika u kulturi, kad znamo da od ukupno 4 milijuna kuna, 2 milijuna kuna su preuzete obaveze iz protekle godine. Tako da, evo, hvala. Hvala lijepa. Da li još neko ime kluba? Ne, prelazimo na pojedinačnu. Ko se javlja za pojedinačnu raspravu? Gospodin Šarar, izvolite. Dobar dan svima. Pokušat ću, otprilike sam pohvatao pitanje gospođe Dujmović-Kosovac i gospodina Kurilića. Što se tiče projekta Benčić i odnosa Ministarstva kulture, odnosno Republike Hrvatske prema njemu, mislim da ste ovaj negativni aspekt iščitali iz jednog tendencioznog teksta u Novom listu koji uopće ne odgovara činjenicama. Znači, činjenica kaže da je Ministarstvo kulture donijelo odluku da je Benčić visoki prioritet Ministarstva kulture. Zbog toga je 20 milijuna kuna od strane Ministarstva kulture, a zapravo od europskih fondova, uneseno u proračun u dogovoru sa Ministarstvom kulture. Znači, to nije nikakva naša iluzija. A sada se čeka sjednica vlade u prvom mjesecu da se vidi da li će Benčić kao europski projekt postati nacionalni projekt na sličan način kao što je to, recimo, Pelješki most. Znači, to je zadnja točka kada će biti definirano
kojom brzinom i na koji način će projekt Benčić povlačiti sredstva iz Europske unije. Znači, nije situacija nejasna, jer isti dan kad je bio jedan tekst u Novom listu, u Globusu izašao veliki intervju sa ministricom gdje je vrlo decidirano u podnaslovu pisalo da je Benčić najspremniji projekt u kulturi u Republici Hrvatskoj za povlačenje sredstava iz strukturnih fondova i da se samo čeka ovih nekoliko odluka koje sam rekao da se krene sa realizacijom. Znači, to je realno stanje stvari. Što se tiče MMSU-a u sklopu projekta Benčić, i tu je situacija isto jasna. Kao što je sredinom proteklog desetljeća ustanova zajedno sa gradskom upravom planirala gabarite muzeja, znači i sve stručne službe i umjetničko vijeće i tako dalje, tako dalje. Isto je sada napravljeno za projekt MMSU-a u manjim gabaritima u objektu HAS grade u dvije faze. U dvije faze zato što vlasnik dvije etaže u HAS gradi je grad, vlasnik druge dvije etaže je PIK i taj projekt je također gotov. Vrlo vjerovatno da će taj projekt moći biti spreman za građevinsku dozvolu u prvom mjesecu i spreman je da čeka ova sredstva koja sam vam malo prije spomenuo. Što se tiče aktivnosti MMSU-a, za koje razumijem zašto vas zanima, bivša se ravnateljica i na neki način vrlo dobro ste upoznati s radom te ustanove, ja osobno ne bih bio toliko strog prema njihovom funkcioniranju. Novi ravnatelj u dvije godine svog mandata učetverostručio količinu programa. Za 50% je povećao broj posjetitelja i u aktivnostima sa drugim muzejima koje ste spomenuli pod nazivom Muzeji zajedno, kada po prvi put napokon surađuju ne samo muzeji grada i županije, nego sada u drugoj fazi i muzeji iz Crikvenice i Opatije i tako dalje. Zapravo, muzejska djelatnost se razvija partnerski na razini cijele regije, a ne samo od ustanove do ustanove. I ne mogu se baš složiti sa činjenicom da muzeji tako loše funkcioniraju. Što se tiče sufinanciranja muzeja, bili smo vrlo otvoreni u nezgodnoj poziciji koja se svodi na to do koje mjere možeš smanjivati programska sredstva da to ima smisla, a druga alternativa je smanjivanje broja zaposlenih. Ja sam mišljenja i moji kolega i muzeji, zato što smo ovaj proračun donosili stvarno partnerski, da još uvijek sa tom količinom programskih sredstava, sa sredstvima koji oni već sigurno dobivaju od Ministarstva kulture, jer su njihove aplikacije više ili manje uvijek kvalitetne, i sa činjenicom pogotovo za MMSU, da u idućoj godini velika sredstva još uvijek povlače iz europskih projekata. Jednostavno, logika njihova je bila zadržiti zaposlenost, smanjiti iznos za programe, oni su također za to. Znači, to nije nekakva jednostrana odluka odjela za kulturu, nego partnerska odluka sa muzejima. Što se tiče rezidensa, imali ste pitanje prije za gradonačelnika. Kod rezidensa se samo desila situacija da je sa ulaskom novog stana u sustav rezidensa je proširena djelatnost. Onaj prvi stan u ulici Janeza Trdina je služio samo za audiovizualne umjetnosti i književnost. Drugi stan će pokrivati sve izvedbene umjetnosti i grad Rijeka, baš suprotno ovog što kažete da smo para institucija, sve aktivnosti produkcije daje izvan odjela gradske uprave, tako da će rezidencijalnim programom iduće godine upravljati MMSU i HNK sa partnerima sa nezavisne scene. Sljedećih 15 dana ćete točno znati po kojem modelu, sa kojim programskim vijećima. A ono što vas buni oko budžeta je činjenica da smo režijske troškove rezidensa zadržali u odjelu za kulturu, a programska sredstva su samo prešla u ustanove. I nije točno da se rezidencijalni programi ne uspijevaju održati bez programskih sredstava, zato jer je rezidens Kamov stalno pun između 80 i 90% termina u godini i onda kad je bilo novaca za stipendije i ove godine kad ih je bilo nešto manje. Tako da rezidencijalni program za sad nije u principu ugrožen. I ovaj komentar generalno da smo para institucija, pa s tim se definitivno ne mogu složiti. Znači, imate ovaj primjer rezidencijalnog programa gdje smo kompletnu produkciju rezidencijalnih gostovanja dali na upravljanje ustanovama. Kao što znate, Filodramatiku i Palak smo kroz natječaj dali na upravljanje dijelu nezavisne scene. Sada isto kreće sa HKD-om gdje će većinu termina upravljati Zajc. Znači, baš suprotno, politika odjela za kulturu je da potpuno se izuzima iz logike producenta i dodjeljivača prostora, nego profesionalci, a to su ustanove i udruge, zapravo preuzimaju sve gradske prostore i njihovo programiranje, tako da ta opaska da smo par institucija zaista ne stoji. Što se tiče pitanja gospodina Kurilića, mi možemo sad dizati i dalje beskonačno standard u vidljivosti na koji način se raspodjeljuju sredstva. Ja mislim da smo stvarno dogurali jako daleko.
osobno čak nemam protiv ništa da se zapisnici dobiju ranije, ali s obzirom da su zapisnici ipak nekakav dokument koji nakon usvajanja pokaže kako su donošene odluke, malo je delikatno da li je fair sa radom vijeća izlaziti prije nego što su javne potrebe usvojene ili ne. Što se mene osobno tiče, niti sa tim nemam problem. Ove godine jednostavno bio toliko mali period s obzirom na kasno donošenje proračuna da se i vijeća nađu jednom ili dva put dok su slušali naše uputstva što se tiče limita koliko imaju za pojedine programe. Tako da jednostavno fizički nije bilo moguće da vi dobijete tipa dan ili dva ranije od sastanka vašeg odbora. Mi ćemo se potruditi u buduće da to ne bude, kao što ste vi rekli, na dan. A što se tiče činjenice da Odjel za kulturu sve manje utječe na raspodjelu sredstava, točno je da Odjel za kulturu uopće ne utječe na raspodjelu sredstava. Ja bih volio da se oko toga stvarno precizno govori, jer ovo već treća godina da Odjel za kulturu nikakvih nema utjecaja na rad vijeća i nije mi fair da se stalno tu pokušava insinuirati neka siva zona odnosa između Odjela za kulturu i kulturnih vijeća, jer ponavljam, tog odnosa nema. Znači, kako su kulturna vijeća donijela odluke već treću godinu za redom, tako je ušlo u javne potrebe. Mislim, to isto mogu poručiti medijima, jer stalno postoji i dalje taj neki crv sumnje kako Odjel za kulturu donosi odluke u distribuciji novaca. Ne, tih odluka nema. Mislim da imamo fair odnos i u radu odbora, pa bih volio eto da leksik oko cijele te priče bude stvarno precizan. Evo, ko što sam ja pošteno sad rekao da ćemo vrlo rado vam zapisnike se potruditi dati ranije, volio bih da se nekako ne podvlači stalno neka sumnja u rad vijeća, odnosno načina koji Odjel za kulturu na vijeće utječe ili zaista ne utječe. Mislim, možete pitati same vijećnike kako Odjel na kulturu utječe na vaše odluke, oni će svi reći nikako, pusti nas da radi šta hoćemo, napišemo koliko je iznos za pojedine programe i to je stvarno tako. Hvala. Hvala lijepa. Da li još neko želi sudjelovati u raspravi? Da, izvolite. Gospođa Ljubica Dujmović-Kosovac, pojedinačna rasprava, izvolite. Hvala lijepa gospodinu pročelniku na informacijama koje je dao vezano za djelatnost Odjela Gradske uprave za kulturu. Ja bih postavila neka vrlo konkretna pitanja. Mene zanima da li je i tko je organizirao Republiku. Ja sam pokušala doći do podataka, nažalost nisam uspjela. Isto tako kreativne industrije. Mene zanima, uglavnom se to veže za odjel. Mene zanima da li je to neka udruga ili netko drugi ko to radi. Isto tako je zanimljiv podatak jedan koji ja kao građanka ovog grada vrlo teško mogu prihvatiti, je ako smo dali Filodramatiku, HKD, ako smo dali na upravljanje kazalištu, Drugom moru ili ne znam kome, onda se pitam šta je sa djelatnicima koji su radili u gradskoj upravi, odnosno u Odjelu Gradske uprave za kulturu i dobivaju plaće za to. Da li će oni i dalje ostati, kod koga će raditi? Ako će preuzeti posao HKD, onda bi bilo normalno da se, kao i u svim drugim oblastima, dogodi tehnološki višak. Ako je tako. Ako nije, ja ne znam. Isto tako moram naglas postaviti pitanje s ove govornice, kao što sam i nekoliko puta postavila još neka, kada je riječ o udrugama. Posebno kada je riječ o Molekuli i udruzi Drugo more. Ako je to sektor na kojeg se ne može utjecati, a on se ispremrežio i toliko ovisi o vlasti i o upravi, da je vrlo teško govoriti o neovisnosti i vrlo je teško govoriti o interesima koji su toliko transparentni kada se govori o poslovanju. O čemu vi govorite, ja vas doista sretna sam ukoliko je to tako, ukoliko sam ja imala previd, ja vam se ispričavam. Isto tako vidim, kada je riječ o Palaku, neka pitanja koja su bila u strategiji kulturnog razvoja, pa sad vidimo da negdje postoje informacije koje ja neću da prihvatim kao istinite, jer ih nisam našla, ali vidim da je grad isto tako sudjelovao sa financijskim sredstvima u uređenju. Vidim da i u programu od 2014. imamo za tu namjenu rezervirana financijska sredstva. Tako da mislim, bez obzira na situaciju koja je, s obzirom na ovo vrijeme u kojem živimo, s obzirom na bremenitost najobičnijeg
života koji se događa danas, ne u Rijeci, nego u cijeloj Hrvatskoj, mislim da bi ove neke stvari i ovoj oblasti trebalo malo pospremiti. Veliki broj ljudi koji je radio, vi ste zatekli takvo stanje i vi, to je tako, ali u jednom trenutku došlo je do ogromnog zapošljavanja ljudi, tako da danas kada imate drugu situaciju, vama nije lako, to je sigurno, jer imate puno mjerila koja morate primijeniti da bi eventualno neki potez povukli, ali da se u jednom trenutku ponašalo i onako kako nije bilo dobro da se ponaša, sigurno da da. Jedan dio je ispravljen, ja se nadam da će u dogledno vrijeme i ovaj drugi dio biti isto takav. U tom smislu, ja ne tvrdim da je ovaj program iznad svojih mogućnosti. Ali svakako mislim da je u nekom selektivnom pristupu, u podjeli sredstava za realizaciju, doista neke doveo u situaciju da sa 2000 kuna vrlo teško nešto možete napraviti, ali ste preuzeli obavezu da to i uradite. Hvala. Hvala vam lijepa. Da li još neko želi sudjelovati u raspravi? Ne. Zaključujem raspravu. I dajem na glasanje prijedlog programa javnih potreba u kulturi grada Rijeke za 2015. Tko je za? Hvala. Tko je protiv? Hvala. Tko je suzdržan? Nitko. Utvrđujem da smo donijeli program javnih potreba u kulturi sa 18 glasova za i 13 protiv. Točka 5, koja se sastoji od dvije podtočke, prijedlog programa javnih potreba u sportu grada Rijeke za 2015. Pod B, prijedlog programa javnih potreba u tehničkoj kulturi grada Rijeka za 2015. Zaključak odbora ste dobili na klupe. Uvodno izlaganje nema potrebe. Da li izvjestitelji radnih tijela žele uzeti riječ? Ne. Otvaram raspravu po ovoj točci dnevnog reda. Da li se neko javlja za raspravu? Nitko. Zaključujem raspravu i dajem na glasanje prijedlog programa javnih potreba u sportu grada Rijeke za 2015. Tko je za? Hvala. Da li je neko protiv? Dobro. Suzdržan? Utvrđujem da smo donijeli prijedlog programa javnih potreba u sportu za 2015. sa 30 glasova za i jednim protiv. Glasamo o prijedlogu programa javnih potreba u tehničkoj kulturi grada Rijeke za 2015. Tko je za? Hvala. Tko je protiv? Suzdržan? Nitko. Utvrđujem da... 30 za, 1 suzdržan. Dobro. Oprostite, nisam vas vidjela. Dobro. Također smo program javnih potreba u tehničkoj kulturi donijeli sa 30 glasova za i jednim suzdržanim. A ono je prije bilo protiv. Da. Dobro. Točka 6. Prijedlog programa gradnje objekata i uređaja komunalne infrastrukture za 2015. Zaključke odbora ste dobili na klupe. Da li je potrebno uvodno? Nije. Izvjestitelji radnih tijela? Ne. Otvaram raspravu po ovoj točci dnevnog reda. Tko se javlja za raspravu? Nitko. Zaključujem raspravu. Dajem na glasanje prijedlog programa gradnje objekata i uređaja komunalne infrastrukture za 2015. Tko je za? Hvala. Tko je protiv? Suzdržan? Utvrđujem da smo donijeli program gradnje objekata i uređaja komunalne infrastrukture sa 29 glasova za i 2 suzdržana.
Točka 7. Prijedlog plana raspodjele sredstava za komunalne prioritete na području mjesnih odbora u 2015. Zaključke ste dobili na klupe. Uvodno nije potrebno. Izvjestitelji radnih tijela, da li žele uzeti riječ? Ne. Otvaram raspravu po ovoj točci dnevnog reda. Tko se javlja? Nitko. Zaključujem raspravu. Dajem na glasanje prijedlog plana raspodjele sredstava za komunalne prioritete na području mjesnih odbora u 2015. Tko je za? Hvala. Tko je protiv? Suzdržan? Utvrđujem da smo donijeli plan raspodjele jednoglasno. Točka 8. Prijedlog programa održavanja komunalne infrastrukture u 2015. Zaključke odbora ste dobili na klupe. Predlagatelj smatra da uvodno nije potrebno. Da li izvjestitelji radnih tijela žele uzeti riječ? Ne. Otvaram raspravu po ovoj točci dnevnog reda. Da li se neko javlja? Ne. Zaključujem raspravu i dajem na glasanje prijedlog programa održavanja komunalne infrastrukture u 2015. Tko je za? Hvala. Tko je protiv? Suzdržan? 26 za, 4 suzdržan. Jedan fali. Ne. Dobro. Znači, donijeli smo program održavanja komunalne infrastrukture u 2015. sa 26 glasova za i 4 suzdržana. Točka 9. Prijedlog plana raspodjele sredstava spomeničke rente za 2015. Zaključke odbora ste dobili na klupe. Predlagatelj smatra da uvodno nije potrebno. Da li izvjestitelji radnih tijela žele uzeti riječ? Ne. Otvaram raspravu po ovoj točci dnevnog reda. Da li se neko javlja? Ne. Zaključujem raspravu i dajem na glasanje prijedlog plana raspodjele sredstava spomeničke rente za 2015. Tko je za? Hvala. Tko je protiv? Suzdržan? Utvrđujem da smo donijeli plan raspodjele sredstava spomeničke rente za 2015. i sa 25 glasova za, 5 protiv i 1 suzdržanim. Točka 10. Prijedlog odluke o raspoređivanju sredstava za financiranje političkih stranaka zastupljenih u Gradskom vijeću grada Rijeke za 2015. Zaključke odbora ste dobili na klupe. Predlagatelj također smatra da uvodno nije potrebno. Da li izvjestitelji radnih tijela žele uzeti riječ? Ne. Otvaram raspravu po ovoj točci dnevnog reda. Da li se neko javlja? Ne. Zaključujem raspravu i dajem na glasanje prijedlog odluke o raspoređivanju sredstava za financiranje političkih stranaka zastupljenim u Gradskom vijeću grada Rijeke za 2015. Tko je za? Hvala. Tko je protiv? Suzdržan? 28 za, 3 suzdržan. Utvrđujem da smo donijeli odluku o raspoređivanju sredstava za financiranje političkih stranaka zastupljenih u Gradskom vijeću grada Rijeke za 2015. sa 28 glasa za i 3 suzdržana. Točka 11. Prijedlog odluke o načinu financiranja Vijeća nacionalnih manjina u gradu Rijeci za 2015. Zaključke ste također dobili na klupe. Predlagatelj smatra da uvodno nije potrebno. Da li izvjestitelji radnih tijela žele uzeti riječ? Ne. Otvaram raspravu po ovoj točci dnevnog reda. Da li se netko javlja? Ne javlja. Zaključujem raspravu i dajem na glasanje prijedlog odluke o načinu financiranja Vijeća nacionalnih manjina u gradu Rijeci u 2015. Tko je za? Da li je netko protiv? Suzdržan? Utvrđujem da smo donijeli odluku o načinu financiranja Vijeća nacionalnih manjina jednoglasno. Točka 12. Prijedlog odluke o izmjenama odluke o koeficijentima za obračun plaće službenika i namještenika grada Rijeke.
Zaključak odbora za statut, poslovnik i propise koji razmatra ovu točku dnevnog reda dostavljen je na klupe. Na klupe je dostavljen i amandman kojeg je na prijedlog odluke podnio gradonačelnik kao predlagatelj. Amandman gradonačelnika postaje sastavni dio prijedloga odluke. Da li je potrebno uvodno? Nije. Da li izvjestitelji radnih tijela žele uzeti riječ? Ne. Otvaram raspravu po ovoj točci dnevnog reda. Ko se javlja za raspravu? Nitko. Zaključujem raspravu i dajem na glasanje prijedlog odluke o izmjenama odluke o koeficijentima za obračun plaće službenika i namještenika grada Rijeke. Tko je za? Hvala. Tko je protiv? Suzdržan? Utvrđujem da smo donijeli odluku o izmjenama odluke o koeficijentima za obračun plaće službenika i namještenika sa 29 glasova za i 2 suzdržana. Točka 13. Prijedlog odluke o izmjenama odluke o određivanju plaće i drugih prava gradonačelnika i zamjenika gradonačelnika grada Rijeke. Zaključak odbora za statut, poslovnik i propise koji razmatra ovu točku dnevnog reda dostavljen je na klupe. Član gradskog vijeća, gospodin Bojan Kurelić, podnio je amandman na prijedlog odluke koji je dostavljen članovima vijeća na klupe. Predlagatelj smatra da uvodno nije potrebno. Da li izvjestitelji radnih tijela žele uzeti riječ? Ne. Otvaram raspravu po ovoj točci dnevnog reda. Tko se javlja u ime kluba? Nitko. Pojedinačno, gospodin Bojan Kurelić, izvolite. Hvala lijepo. Evo da ukratko obrazložim svoj amandman. Obzirom da smo mi kao gradski vijećnici prihvatili političku odgovornost za trenutačno stanje gradskog proračuna, da su se smanjila sredstva za gradske vijećnike za 25%, da su se smanjila sredstva za političke stranke otprilike 23%. Moj amandman ide u smjeru da se onda oni koji su najodgovorni za trenutačnu tešku poziciju gradskog proračuna moraju prihvatiti svoju odgovornost, te je prijedlog da se smanji koeficijent, odnosno plaća gradonačelnika i zamjenika gradonačelnika za proporcionalnih 24%. Pa sad nadam se da će se gradonačelnik izjasniti o tom pitanju. Hvala. Mislim, obzirom da je prijedlog je da se mu se smanji plaća za 14%, ali realno je to smanjenje od nekih 4% obzirom na promjene zakona o dohotku. Hvala. Da. Dalje rasprava, ko se javlja za raspravu u ime pojedinačno, pardon, sad smo na pojedinačnoj raspravi. Nitko? Onda zaključujem raspravu po toj točci dnevnog reda. I da, gradonačelniče, hoćete se vi samo izjasniti o amandmanu. Pa glupo je da se izjašnjavam o odluci koju sam formalno ja morao otkloniti, da tiče se moje plaće, da to je vječnici glasno, ili za moje prijedloge. Dobro, znači u svakom slučaju ćemo glasati. Ovako, glasamo najprije o amandmanu gospodina Bojana Kurelića koji je predložio ovom gradskom vijeću. Ko je za amandman gospodina Kurelića? Amandman gospodina Kurelića nije prošao, dobio 10 glasova. Sada glasamo za odluku o izmjenama odluke o određivanju plaće i drugih prava gradonačelnika i zamjenika gradonačelnika grada Rijeke. Tko je za? Tko je protiv? Suzdržan? Aha. Ne mogu tako u tom vrtu. Malo je različito. Ok. Iz početka ili... Ko je protiv ove odluke?
I tko je suzdržan? Šta protiv nije niko? Ne. Dobro. Znači, usvojili smo odluku o određivanju plaće sa 19 glasova za i 11 suzdržanih. Da. Mislim, izvolite. Nisam htio raspravljati prije donošenja odluke, ali moram ipak konstatirati činjenicu da je, znači, ako se uzme u obzir smanjenja plaće koje smo već do sada predlagali i koje su uvijek išle na tragu toga da se moja plaća najviše smanjivala, znači kada se prvi puta svima smanjila plaća za 5%, odnosno 8%, moja je 5%, odnosno 3%, moja je smanjena za 10%, odnosno 3%. Pa sad izračunajte tih 13 i ovih sada 14, to je u stvari prijedlog veći od onoga kojeg ste vi dali. Pri tome, naravno, ne moram posebno naglasiti da se ne smatram odgovornim za stanje u proračunu, što sam već više puta obrazlagao. A kao treće, temeljem podataka koji se lako mogu izlistati iz imovinskih kartica dužnosnika u lokalnoj samoupravi, ako su podaci točni, veću plaću od mene ima gradonačelnik Zagreba, Slavonskog Broda, Splita, Pule, Siska, Osijeka, Požege, Varaždina, Svete Nedelje, Opatije, Rovinja, Zaprešića. Pretpostavljam da baš svi ti gradovi nisu niti proračunom veći, niti na temelju bilo kojih drugih podataka uspješniji od Rijeke. Ajde, dobro, izuzmimo Zagreb, neću govoriti o uspješnosti, ali barem kad govorimo o visini proračuna, njega možemo izuzeti. Hvala lijepa. Točka 14. koja se sastoji od dvije podtočke, prijedlog odluke o izmjenama odluke o naknadama članovima Gradskog vijeća grada Rijeke i članovima radnih tijela, i pod B, prijedlog odluke o izmjenama odluke o naknadama predsjednicima i članovima kazališnih i upravnih vijeća ustanova kojih je osnivač grad Rijeka. Zaključak Odbora za statut, poslovnik i propise ste dobili na klupe. Predlagatelj smatra da uvodno nije potrebno. Da li izvjestitelji radnih tijela žele uzeti riječ? Ne. Otvaram raspravu po ovoj točci dnevnog reda. Da li se neko javlja za raspravu? Gospođa Ljubica Dujmović-Kosovac, u ime kluba ili pojedinačno? Dobro, izvolite. Ja ću se osvrnuti samo na ovaj dio pod B, a to je prijedlog odluke o izmjenama odluke o naknadama predsjednicima i članovima kazališnih i upravnih vijeća ustanova kojima je osnivač grad. Možda jesam malo dosadna, ali ću se vratiti na kazališno vijeće. Kazališno vijeće nije obavilo svoju ulogu, izvršilo svoju zadaću onako kako je trebalo kada je raspisalo natječaj i predložilo imenovanje ravnatelja kazališta Ivana Plemenitog Zajca u Rijeci. Jer se nisu ispoštovali zakonom propisani uvjeti. Nažalost, ja nisam nigdje vidjela niti čula da se nešto dogodilo kazališnom vijeću. Moramo znati da kazališna vijeća i upravna vijeća u ustanovama kojima je osnivač grad imaju zadaću da praktično upravljaju ustanovom, da donose prije svega proračun i program, da prate realizaciju programa, i ne može se nikako dogoditi da dopuste da se realizira program za kojeg nisu osigurana financijska sredstva. Nažalost, to je praksa. Ali
članovi gradskog upravnih vijeća i kazališnog vijeća sastaju se jednom mjesečno. Iako u zakonu se kaže da bi kazališno vijeće trebalo se sastati jednom u 3 mjeseca ili u 6 mjeseci. Sastaju se, a da imamo rezultate ovakve kakve imamo. Nažalost, ista je situacija i u jednom broju ustanova, neću reći za sve ustanove, ali u jednom broju ustanova gdje se ta zadaća ne obavi onako kako treba. Smatram da predloženo smanjenje je u redu i ono je u skladu sa situacijom u kojoj jesmo. Ali mislim da se isto tako mora pratiti, to prije svega mislim na odjel Gradske uprave za kulturu, pratiti njihov rad, čitati zapisnici, da se ne može dogoditi da netko ne može dobiti financijsko izvješće, da se ne može dogoditi da netko uđe u realizaciju programa za koje nema financijska sredstva, ako znamo da na kraju za sve to odgovara osnivač, odnosno grad Rijeka. Podržavam prijedlog odluke, ali isto tako smatram da se mora tijelo koje je za to zaduženo u gradskoj upravi više baviti onim što se radi na terenu. Hvala. To nije tema ove točke. Ovo su samo naknade, koliko će biti plaćeni. Da li još neko želi raspravljati? Izvolite, gospodine gradonačelniče. Naravno, gospođa Dujmović ima pravo na svoje mišljenje i na svoj stav. Ja ga u tom kontekstu ne želim niti u kojem kontekstu osporiti. Želim samo ispraviti ono što je netočno. Naime, ustanovom ne upravlja niti upravno vijeće, niti kazališno vijeće. Ustanovom upravlja intendant ili ravnatelj ustanove. Kazališno vijeće ili upravno vijeće samo donosi plan financijski i usvaja završni izvještaj i sukladno statutu, dakle, donosi odluke u kontekstu nekih investicija ili nekih aktivnosti koje izlaze izvan nadležnosti ravnatelja. Dakle, odgovornost za upravljanje ustanovom ima isključivo ravnatelj, odnosno intendant, a upravno vijeće, odnosno kazališno vijeće, može tek naknadno konstatirati činjenice koje nisu u skladu sa utvrđenim planom. Dakle, kazališno vijeće ili upravno vijeće nema niti ovlaštenja, niti instrumente da kontinuirano prati i nadzire financijsko poslovanje ustanove. Hvala lijepa. Nemamo više prijavljenih za raspravu. Zaključujem raspravu i dajem na glasanje prijedlog odluke o izmjenama odluke o naknadama članovima Gradskog vijeća grada Rijeke i članovima radnih tijela Gradskog vijeća. Ispričavam se. Ko je za ovaj prijedlog odluke? Tko je protiv? Suzdržan? Utvrđujem da smo donijeli odluku o naknadama članovima gradskog vijeća i radnih tijela sa 29 glasova za i 2 suzdržana. Glasamo o prijedlogu odluke o izmjenama odluke o naknadama predsjednicima i članovima kazališnih i upravnih vijeća ustanova kojih je osnivač grad Rijeka. Tko je za? Hvala. Tko je protiv? Suzdržan? Utvrđujem da smo donijeli odluku o naknadama predsjednicima i članovima kazališnih i upravnih vijeća ustanova sa 29 glasova za i 2 suzdržana.
Točka 15. Prijedlog srednjoročnog trogodišnjeg plana davanja koncesija na području grada Rijeke za razdoblje od 2015. do 2017. Zaključke odbora ste dobili na klupe. Predlagatelj smatra da uvodno nije potrebno. Da li izvjestitelji radnih tijela žele uzeti riječ? Ne. Otvaram raspravu po ovoj točci dnevnog reda. Da li se neko javlja? Nitko. Izvolite, gospođo Milena. Milena Kraljević, u ime kluba ili pojedinačno? Dobro, izvolite. Pa, po pitanju prijedloga te odluke gdje govorimo o budućem trogodišnjem razdoblju, trebala bih samo pojašnjenje zašto se kod koncesije za gradske tržnice spominje budućih 5 godina. Bližite si malo mikrofon, ništa vas ne čujemo. Kažem, kod te odluke za to trogodišnje razdoblje spominje se koncesija za gradske tržnice za narednih 5 godina, pa malo, ako može, dodatno obrazloženje. Hvala lijepa. Da li još netko? Gospodin gradonačelnik, izvolite. Ne znam točno na što se pitanje odnosi. Znam da koncesija gradskim tržnicama ističe 2017. godine, a ovdje se radi o znači, koncesijama koje se planiraju raspisati u razdoblju u naredne 3 godine, dakle 2015., 2016. i 2017. Hvala lijepa. Možemo zaključiti raspravu. Idemo na glasanje o prijedlogu srednjoročnog trogodišnjeg. Možemo nastaviti. Prijedlog srednjoročnog trogodišnjeg plana davanja koncesija na području grada Rijeke za razdoblje 2015. do 2017. Tko je za? Hvala. Tko je protiv? Suzdržan? Molim vas, onaj tko je suzdržan, neka digne ruku. Utvrđujem da smo donijeli srednjoročni trogodišnji plan davanja koncesije sa 22 glasa za i 9 suzdržanih. Točka 16. Prijedlog odluke o socijalnoj skrbi. Zaključke odbora ste dobili na klupe. Predlagatelj smatra da uvodno izlaganje nije potrebno. Da li izvjestitelji radnih tijela žele uzeti riječ? Ne. Otvaram raspravu po točci dnevnog reda. Da li se netko javlja? Gospodin Vuk Pric, ime kluba. Izvolite. S obzirom da se danas puno govorilo o socijalnom programu grada i da se često manipuliralo podacima, onda samo nekoliko riječi i o novom prijedlogu odluke. Dakle, istraživanja koja se bave osobama koje su u sustavu socijalne skrbi su danas jako rijetka. Međutim, Filozofski fakultet u suradnji s gradom Rijekom je proveo jedno istraživanje koje je postavilo prag siromaštva za samce na 1909 kuna. To isto istraživanje pokazalo da je prag siromaštva za četveročlane obitelji sa 2 malodobne djece oko 4200 kuna. E sad, postojeća trenutna odluka grada Rijeke kao jedan od uvjeta za ostvarivanje nekih prava iz socijalnog programa našeg grada postavlja i uvjet prihoda. E sad, dakle, rekli smo da je uvjet prihoda na pragu siromaštva 1909 kuna. Grad Rijeke daje nešto više samcima i uvjet prihoda postavlja na 2000 kuna. Što se tiče četveročlanih obitelji, prag siromaštva u istraživanju je pokazao da je iznosi 4200 kuna. Tu grad Rijeka pak
u želji da se više pomaže djeci postavlja prag prihoda na čak 5000 kuna. E sad, dolazimo do onog bitnog dijela. U novoj odluci o socijalnoj skrbi nijedna od tih prava se ne oduzimaju. Odluka o socijalnoj skrbi koja je sad na snazi se samo dodatno proširuje. I to na način da se u nju uključuju još dvije skupine ljudi. Naime, uz dakle, sve ovo što smo do sad imali, dodatno će prava na programe iz socijalne skrbi imati i osobe sa stalnim boravkom u gradu Rijeci, neovisno o tome da li imaju ili nemaju hrvatsko državljanstvo. Odnosno, moći će ostvariti prava stranci i oni koji su bez državljanstva. Osim toga, da bi se u gradu Rijeci potaklo udomljavanje djece bez roditeljske skrbi, u ovu odluku dodatno se potiče, ovu novu odluku se stavljaju udomiteljske obitelji. Dakle, još jedan put ponavljam, nikakvog smanjenja prava ovom odlukom nema. Hvala. Hvala. Gospođo Kraljević, u ime kluba. A samo malo da vidimo ako imamo još koga prije. Da li se neko još iz nekog kluba javlja za riječ? Ne, evo možete vi ići pojedinačno rasprava. Izvolite. Zasigurno svi možemo biti sretni i pohvalno je što grad provodi socijalnu politiku višeg standarda socijalne zaštite od one propisane zakonom. Ovom odlukom je utvrđeno da korisnik može istodobno ostvarivati i više pojedinačnih prava, odnosno oblika pomoći. Člankom 8 zakona o socijalnoj skrbi propisano je da korisnik koji ostvaruje pravo iz sustava socijalne skrbi ne može korištenjem tih prava postići povoljniji materijalni položaj od osobe koja sredstva za život ostvaruje radom ili po osnovi prava koja proizlaze iz rada. Kod donošenja prijedloga ove odluke nije se o tome vodilo računa tako da po pitanju ostvarenja nekih prava iz ove odluke pojedini korisnici, a to su samci i kućanstva, mogu ostvariti veća prava od onih koji su na samoj granici po pitanju uvjeta prihoda, a takvih je danas sve više koji su tek iznad utvrđenog uvjeta po pitanju prihoda. Jedan od takvih prijedloga zaprimljeno je i putem provedenog savjetovanja sa zainteresiranom javnošću da se uvede skala primanja gdje bi se potpore dodjeljivale u postocima, odnosno do određenog iznosa, ovisno o prihodima. Nepravedno je da netko za par kuna ispod limita stekne sva prava temeljem uvjeta prihoda iz ove odluke, a da netko drugi sa par kuna većim prihodima iznad limitiranih nema nikakva prava na dodatnu socijalnu pomoć, barem manjeg dijela troškova. Imam jedno pitanje po osnovi prava za naknadu troškova stanovanja, a po pitanju grijanja. Naime, kroz odluku je riješeno pravo na naknadu za troškove isporučene toplinske energije, troškove električne energije ako se grije netko ili isporuke plina. Što je s pravom po pitanju ostvarenja pomoći za grijanja za moguće korisnike koji se griju na drva? Kako pomoći tim mogućim korisnicima sa pomoći ako se griju na taj način? Imam pitanje vezano uz pravo na novčanu pomoć za umirovljenike. Uvjet mirovinskog prihoda ispunjava korisnik, umirovljenik, čiji mjesečni iznos mirovine ne prelazi iznos od 1400 kuna. U taj mjesečni iznos uračunava se i zaštitni dodatak, visinu utvrđuje svaku godinu gradonačelnik. Moje pitanje je zašto se kod ovog prava kao uvjet određuje samo mirovinski prihod, nije ni navedeno koji mirovinski, tuzemni ili i inozemni. Zašto kod ovog davanja nije potrebno zadovoljiti uvjet prihoda? To je novčana pomoć bez da se utvrđuje uvjet prihoda, a što smatram da bi svakako trebalo, jer takvi korisnici mogu imati prihode kao kućanstvo daleko iznad cenzusa. Da li bez određivanja stjecanja tog prava na novčanu pomoć, a da se ne utvrđuju uvjeti prihoda, takvo davanje se može smatrati kao davanje temeljem neke odluke o socijalnoj skrbi. Socijalna skrb treba biti namijenjena isključivo najpotrebitijima, a uvjet prihoda kod ovog prava zasigurno treba biti zadovoljen. Jer na ovaj način to pravo mogu koristiti oni koji to prema svom socijalnom statusu sigurno nije im potrebno. Za odluku ću glasati, samo su to nekakve moja pitanja temeljem te odluke. Hvala lijepa. Sljedeća gospođa Ida Mahmut-Efendić, izvolite.
Poštovana predsjednice gradskog vijeća, poštovani gradonačelniče sa zamjenicima, poštovane kolegice i kolege vijećnici. Evo, pošto se radi o jednom prijedlogu, u jednoj odluke koju smatram prilično specifičnom i važnom, u njenom sadržaju i u kontekstu kojem se donosi, imam potrebu se malo osvrnuti na nju. Dakle, pred nama je novi prijedlog odluke o socijalnoj skrbi grada Rijeke. Rekla bih ništa novo i ništa revolucionarno za grad Rijeku. Međutim, ono što je novo jesu još teže prilike u kojima se donosi ova odluka i u kojima djeluje i funkcionira grad Rijeka, pokušavajući ostvarivati ovlasti iz svog djelokruga i utjecati na životni standard svojih građana. Dakle, vidjeli smo kad smo donosili proračun da su se mnoge stavke smanjile. Smanjivali smo plaće, naknade članovima gradskog vijeća, članovima upravnih i kazališnih vijeća, financijska sredstva usmjerena prema sportu, prema kulturi, tehničkoj kulturi itd. itd. Ono što nismo dirali, da pače još više smo unaprijedili, stavke su po osnovama socijalne skrbi. I dakle, što to govori o nama kao ljudima, kao gradskoj vlasti i kao vijećnicima ovog vijeća? Govori da su nam solidarnost, empatija i zajedništvo još uvijek visoko na ljestvici naših vrijednosti. Da nam je osjećaj za drugoga, našeg susjeda i nepoznatog stanovnika grada Rijeke još uvijek prioritet. Ljudi koji se tiče ova odluka uglavnom su nevidljivi u našoj zajednici. Oni nemaju zastupnika koji bi ih zastupao, njihove interese, interese njihova prava i time je ova odluka još vrijednija. I sagledavajući prijedlog ove odluke, njen sadržaj, kontekst u kojem se donosi, možemo konstatirati neke doista važne činjenice. Dakle, usprkos konstantnim negativnim gospodarsko-socijalnim uvjetima i stupanjem na snagu propisa koji ne idu u prilog financijskom jačanju, pa čak ni oporavku financija jedinica lokalne i jedinica regionalne samouprave, ovim prijedlogom proširen je broj korisnika socijalne skrbi. Neću ponavljati, kolega Prica je upućivao na neke. Osim toga, grad Rijeka je u suradnji sa Odsjekom za psihologiju Filozofskog fakulteta u Rijeci odlučio provjeriti učinkovitost postojećih socijalnih mjera u cilju njihove eventualne izmjene i poboljšanja. I na osnovi tih konzultacija predložene su mjere za daljnje poboljšanje socijalne zaštite. Ovo pokazuje da socijalni program grada Rijeke nije sam sebi svrha, već je u potpunosti ukrenut građanima, njihovim potrebama, njihovim životima i prilagođava se sukladno istima. U tom smislu djeluje i postoji i internetska stranica socijalni program grada Rijeke, takozvani online savjetnik koji se očituje u svojoj dostupnosti i jednostavnosti, što dovodi do njenih sljedećih karakteristika, a to su funkcionalnost, transparentnost te jačanje povjerenja građana spram grada Rijeke i njenih predstavnika. Podsjetit ću vas da je u rujnu ove godine na gradskom vijeću usvojen polugodišnji izvještaj o izvršenju proračuna grada Rijeke za 2014. godinu i u njemu je između ostalog stajalo da je odjel gradske uprave za zdravstvo i socijalnu skrb u prvoj polovici ove godine financirao ili sufinancirao 53 projekta i programa iz socijalne domene koje su provodile 44 ustanove, udruga i fizička osoba za ukupno 12.198 korisnika. I u pružanju ovako visokog stupnja socijalne zaštite, grad Rijeka nije izolirani subjekt, već je integriran sa brojnim subjektima. Zdravstvenima, kao što je Dom zdravlja Primorsko-goranske županije, onima u ingerenciji države, Centar za socijalnu skrb, vjerskima, na primjer Franjevački svjetovni red, županijskima, Dom za starije i nemoćne osobe Primorsko-goranske županije Kantrida, te brojnim društvima i udrugama. Ovakav partnerski odnos sa drugim subjektima, a rekla bi i sa građanima, jedan je od temelja efikasnosti ovakvog socijalnog sustava. Hvala. Hvala lijepa. Da li još netko želi sudjelovati u raspravi? Gospodin gradonačelnik, izvolite. Pa vrlo teško je, dakle, definirati neku granicu koja će biti
kako bih rekao, prilagodljiva u ovakvim slučajevima. Dakle, što god da napravite, uvijek će netko biti iznad ili ispod kriterija kojeg ste postavili. Dakle, kako god ju pomičemo i koju god model primijenili, uvijek će netko biti tik do granice, a da ne ostvaruje, nekakva prava. Prema tome, mi smo se odlučili za ovakvo rješenje, upravo vodeći se između ostalog i rezultatima istraživanja o kojima je govorio Vuk Prica, dakle, definirajući neke granice za koje smo smatrali da je stvarno potrebno intervenirati. Ne kažem da je to najbolji model i vrlo rado ćemo se slušati vaš prijedlog. Naravno, nijedna odluka nije sveto pismo, pa tako ni ova. Ako imate prijedlog bolji, evo, javite se u Odjelu za zdravstvo i socijalni skrb. Vrlo rado će kolege tamo razmotriti i vidjeti da li je moguće nešto promijeniti u kontekstu unapređenja. Što se tiče subvencije troškova grijanja, dakle, to je zakonom utvrđeno kao obaveza županije. Zašto, ne znam, ali je tako zakonom utvrđeno i zato to nije sastavni dio naše odluke o socijalnoj skrbi, ali, dakle, opet preko gradskog odjela za zdravstvo i socijalnu skrb se ta sredstva iz županijskog proračuna po kriterijima transferiraju onim korisnicima koji se griju na drva. Ovaj ostali dio je, mislim, u ovom trenutku stvarno predetaljan da bih mogao odgovoriti na vaša pitanja, ali evo, ako to dostavite ili u pisanom obliku ili se javite pročelnici Perhat, vrlo rado će s vama o tome prodiskutirati i vidjeti mogućnost da li se može eventualno problem riješiti na drugi način. Hvala lijepa. Ja bih samo dodala da je savjetovanje bilo na stranicama grada Rijeke, javna rasprava isto tako. Tako da, ali svako viđenje je dobro došlo. Da li još neko želi raspravljati? Ne, zaključujem raspravu i dajem na glasanje prijedlog odluke o socijalnoj skrbi. Tko je za? Hvala. Tko je protiv? Suzdržan? Sa 29 glasova za i 2 suzdržana donijeli smo odluku o socijalnoj skrbi. Točka 17. Izvješće Državnog ureda za reviziju o obavljenoj financijskoj reviziji poslovanja za 2013. Zaključke odbora koji su razmatrali ovu točku dnevnog reda dostavljeni su vam na klupe. Uvodno izlaganje ima gospodin gradonačelnik. Izvolite. A u stvari ne bih govorio o samom izvješću revizije, jer ono je takvo kakvo jeste. Državna revizija ga je napravila, mi smo se na njega očitovali u onom dijelu u kojem smo smatrali da možemo i moramo izraziti drugačiji stav. Naši stavovi su sastavni dio tog izvješća, prema tome svi ste ih mogli vidjeti. Nalaz revizije nije ni gori niti bolji od izvješća u prethodnim godinama, niti je bolji ili gori od izvješća velikog broja gradova. S obzirom da smo danas u toku rasprave imali prilike čuti kako je to katastrofalno i kako to katastrofalno izgleda, a kako je revizija, dakle, za proračun grada Rijeke dala uvjetno mišljenje, onda bih samo pročitao što znači uvodno mišljenje, odnosno uvjetno mišljenje. Dakle, uvjetno mišljenje se izražava kada postoji sumnja u jednu ili više pozicija u financijskim izvještajima koja je značajna,
ali nije odlučujuća za razumijevanje financijskih izvještaja, odnosno ako se poslovanje u manjoj mjeri nije obavljalo u skladu s važećim propisima. Upućuje na pozitivno mišljenje, ali i na jasno isticanje razloga zbog kojeg se daje uvjetno mišljenje. U slučajima kada je moguće, kvantificiraju se financijski efekti utvrđenih nepravilnosti. Dakle, sama ta činjenica što jeste uvjetno mišljenje i zašto je uvjetno mišljenje dobiveno, ukazuje dakle, da je sve ono što inače imamo prilike čuti o katastrofalnom nalazu državne revizije, u stvari netočno. Mislim, netočno u percepciji, nalaz državne revizije je kao takav utvrđen, kao što sam rekao, s nekim stavovima se ne slažemo i to je nešto što se ponavlja već godinama, kao primjerice problem vezan uz javnu rasvjetu i tko i kako održava javnu rasvjetu, da li se neki radovi smatraju investicijama ili se smatraju komunalnim održavanjem i tako dalje i tako dalje. Inače, samo da razjasnimo i tu enigmu, jer se stječe ovaj dojam da je grad Rijeka u nekakvoj katastrofalnoj situaciji, dakle da su recimo za 2012. uvjetna mišljenja dobili 64 grada, odnosno 64 jedinice lokalne i regionalne samouprave od ukupno 81 u kojem je državna revizija obavila nadzor, a među njima se nalaze i Bakar, i Benkovac, i Biograd na Moru, i Bjelovar, i Crikvenica, i Dugo Selo, i Gospić, i Imotski, i Karlovac, i Kaštela, Knin, Korčula i tako redom dalje. A iz izvješća koje je do sada završeno, dakle za 2013. i objavljeno na stranicama Državnog ureda za reviziju, je isto tako dakle vidljivo da je odrađeno 81 dakle, jedinica lokalne samouprave, a da je od njih 81, 64 dobilo uvjetno mišljenje. Dakle, niti je uvjetno mišljenje nešto neuobičajeno, niti je uvjetno mišljenje nešto specifično samo za grad Rijeku. I evo, to je sve u stvari što sam imao za naglasiti, a mislim, izvješće je tako kako jeste. U njemu se nalaze i naše očitovanja i ono je sastavni dio izvještaja državne revizije. Zahvaljujem se gradonačelniku. Pozivam izvjestitelje radnih tijela. Nema. Otvaram raspravu po klubovima. Kolega Hrvoje Burić, klub HDZ, HSPAS. Hvala zamjeniče predsjednika, predsjednice. Evo, dozvolite samo nešto, to je već čitano, to su podaci iz 2013. godine. Volio bi i znati koliki su prihodi u 2014. realni, ali to ćemo otprilike doznati iduće godine u ovo doba. Ali kad govorimo o neracionalnosti poslovanja grada, a što je razvidno i čemu u stvari služi dodatni prirezi koje ste danas izglasali, pa da znate što to nosi sve. Pa evo, osvrnut ću se samo na 2010. godinu, znači na 75 milijuna kuna kojih je grad Rijeka uzeo temeljem ugovora o faktoring koji novac nije vratio. Dakle, grad će vratiti, znači mora platiti kamate zbog odgode plaćanja iz godine u godinu do konca 2013. Znači, govorimo, je plaćena naknada banci za stanje neotplaćenog duga u iznosu od 16 milijuna 800. A za razdoblje od 2014. do 2019. ili to je sad već sasvim sigurno da grad neće moći vratiti novac, to je dodatnih 15 milijuna kuna. Dakle,
gotovo polovina iznosa kojim se grad zadužio morat će se samo platiti kamate i zatezne kamate, dakle 31 milijun kuna. Drugim riječima rečeno, svi ovi budući troškovi će se poreza, prireza na dohodak trošiti za kamate. Primjer je isto također i minus po žiro računu gdje se plaća godišnje 2,5 milijuna kuna za 45 milijuna kuna minusa po tekućem računu. Isto također postoji dug od 35 milijuna kuna kojem sam prije govorio, gdje je potpisan ugovor o 4 trgovačka društva. Dakle, što bi rekli, dug na dug, povećava se dakle i ukupan dug svake godine sa 209 milijuna iz akumuliranih iz prošlih godina. Dakle, to je način života, dok očito banke to dozvoljavaju. Sad smo došli i na subvencije autotroleja koje se ne isplaćuju redovito, tako da je za to opet faktoring izmišljen za gospodina gradonačelnika i onda on trgovačko društvo podigne kredit i vraćaju se ne male kamate. Dakle, ne želim govoriti ni o kamatama od recimo centra Zameta, ali ću vas podsjetiti da je ta dvorana koštala cirka 54 milijuna eura ili ti ondašnjih nekih 160-170 milijuna kuna, a platit će se 360 milijuna kuna ukupno kamata. Slična priča je naravno i za bazene. Dakle, grad živi na dugu. Nema nikakvih niti želje, niti mogućnosti da će se povećati prihodi. Vjerojatno će i u 2014. stanje biti gore, a i u 2015. još gore, s obzirom kakve su prognoze za rast bruto domaćeg proizvoda. Meni je žao što se gradonačelnik umjesto da stvori poduzetničku klimu i novac reinvestira kod poduzetnika i na taj način se počne otvarati nova radna mjesta, da se jednostavno, evo, kopirajući vladinu politiku, zadužuje da bi se pokrili postojeći dugovi ili reprogramirali. Držim da je ta politika neodrživa i ona je već sada došla svome kraju, a vi vijećnice koji ste za to glasali, koji ste to prihvatili, naročito iz SDP-a, snosit ćete odgovornost vrlo uskoro. Dakle, mi ćemo biti suzdržani kod ovog revizorskog izvješća i želim vam puno sreće. Hvala lijepo. Hvala lijepa. Sljedeće ime kluba HSU-a, gospođa Ljiljana Cvjetović. Izvolite. Poštovana predsjednice, poštovani gradonačelnik sa zamjenicima, kolegice i kolege, o nalazu državne revizije smatramo da je kumulativni manjak prikazan od strane revizije u medijima, prikazan na senzacionalistički način, bez razumijevanja osnovnih matematičkih operacija. Na primjer, 31.12.2013. godine grad Rijeka ima ukupni dug od 378 milijuna kuna i ukupna potraživanja od 360 milijuna kuna. Ako oduzmemo od ukupnog duga ukupna potraživanja, dolazimo do kumulativnog neto minusa od 18 milijuna kuna. Financijsko stanje grada se ne očituje kroz pojedine stavke, već kroz ukupno i kumulativno stanje. Naglašavati da se jedna stavka povećala za 209 milijuna, a ne spomenuti da su se druge smanjile za 191 milijun, te da je ukupni efekt samo 18 milijuna kuna, nije odgovorno. Uzmimo za primjer 2013. godinu, u kojoj je manjak po navodima revizije iznosio 34,6 milijuna kuna. Iste godine otplaćeno je više od 20 milijuna kuna glavnice gradskih obveznica. Evidentno je da dolazi do promjene strukture gradskog duga, ali ne i do povećanja istoga.
Nadalje, kumulativni minus od 18 milijuna kuna predstavlja tek 2,26% proračuna za 2015. godinu. I poštujući struku koja odmake od 3% smatra statističkom pogreškom, možemo reći da je ukupni ili kumulativni minus zanemariv. Hvala. Hvala lijepa. Da li još netko ime kluba? Gospođa Milena Kraljević, izvolite, Klub Laburista. Ja moram priznati da sad više nisam sigurna da li smo ja i kolegica imale isto izvješće u rukama. Mi smo razmotrili izvješće Državnog ureda za reviziju i osvrnut ćemo se samo na neka zapažanja. Iako smo već kod prihvaćanja izvješća o izvršenju proračuna za 2013. godinu ukazivali na neke od činjenica koje upućuju na velike probleme gradskog proračuna. Iskazani gubitak je 209 miliona ili 30% ostvarenih prihoda i primitaka. Nenaplaćena potraživanja koja iz godine u godinu rastu, te su koncem 2013. godine iznosila 360 miliona, a od toga samo dospjela 180 miliona. Dospjele obaveze iznose 117 miliona i u odnosu na 2012. veće su za 30% ili 27 miliona kuna. Neke obaveze nisu podmirivane s prekoračenjem roka plaćanja preko 360 dana. U sve navedeno, prijedlog mjera za pokriće manjka prihoda i primitaka i plan za podmirenje dospjelih obveza nije donesen. Revizija upozorava na nekontrolirano zaduživanje, upozorava se na plaćanje bankama velikih iznosa s osnove kamata i naknada bankama. Samo zbog višegodišnje odgode plaćanja obveze prema banci za otkupljena potraživanja, banci su plaćene naknade u iznosu od 17 miliona, a u 2014. godini ugovaraju se naknade za daljnje razdoblje otplate duga do 2019. u iznosu nešto manje od 16 miliona kuna. Za dospjele obaveze prema trgovačkim društvima ugovorena je obročna otplata duga od 35 miliona kuna od veljače do studenog 2014. koja gradski proračun dodatno košta 8 miliona kuna za kamate i troškove faktoringa. Revizija upozorava da grad ne plaća obveze po zajmovima u ugovorenim rokovima i zbog toga se iz proračuna iz godine u godinu plaćaju dodatni troškovi, naknade i zatezne kamate. U ranijoj raspravi skrenula sam pozornost na plaćanje troškova zakupa lokacije u zapadnom dijelu grada, koja je od 2007. do 2013. koštala 12 miliona kuna, a na to kroz revizijsko izvješće i revizija upozorava. Pokazatelj zaduženosti grada je 30,9%. Grad preuzima obveze trgovačkih društava i ustanova po ugovorima koji zahtijevaju plaćanje u sljedećim godinama, te revizija ponovo nalaže gradu da utvrdi ukupne obveze i njihovo dospijeće po godinama u svrhu osiguranja sredstava. Naloženo je donošenje mjera za pokriće manjka, preuzimanje obaveza u okviru raspoloživih sredstava, poduzimanje mjera za smanjenje zaduženosti kako ne bi bilo dovedeno u pitanje poslovanja u narednim fiskalnim godinama. U danom očitovanju od strane grada navedeno je da u cilju izrade realnog i fiskalno održivog proračuna se planira pokriće manjka, mjere povećanja prihoda i racionalizacije rashoda, te se nadalje navodi da će se po donošenju godišnjeg obračuna za 2014. donijeti odluka o pokriću gubitka, te utvrditi iznosi i rokovi. Na isti način dano je očitovanje i na revizijsko izvješće za 2012. godinu, a da se po tom pitanju nije ništa napravilo. Kao gradski vijećnici ovo izvješće smo razmotrili i smatramo da ovo gradsko vijeće osim prihvaćanja ili ne izvješća treba donijeti zaključak da se nalozi državne revizije ispoštuju i da se na temelju njih postupa. Također predlažemo, da li može usmeni zaključak? Predsjednice. Također predlažemo da se na ovo gradsko vijeće dostavi i popis potraživanja i obveza za 2014. po izvršenoj inventuri na razmatranje.
Gospodine gradonačelniče, izvolite. Pa evo, sad smo vidjeli da gospođa vijećnica zna čitat, pa dozvolite mi da i ja pokažem da znam čitati i da ja pročitam jedan drugi dio nalaza državne revizije, jer to i jeste problem o kojem je govorila gospođa Ljiljana, što iz tog nalaza državne revizije svatko uzme ono što mu paše i tumači ga na način na koji mu odgovara. Dakle, stanje nefinancijske imovine grada je koncem godine iskazano u vrijednosti od 6 milijardi 227 milijona 605 tisuća i 620 kuna i u odnosu na prethodnu godinu, dakle u tom groznom gradu u kojem ničega nema, je veće za 462 miliona 719 tisuća ili 8%. Koncem godina vrijednost zemljišta iznosila je 3 milijarde 892 tisuće 750 i u odnosu na prethodnu godinu veća je za 240 miliona 848 tisuća ili 6,6%. Vrijednost građevinskih objekata, to su ovi objekti koji se nisu napravili, koji ne postoje, koje niko nije vidio, jel? Vrijednost građevinskih objekata se odnosi na vrijednost poslovnih zgrada u iznosu od 1,095,362,000, cesta i ostalih predmetnih objekata 576,364,141 kunu, stambenih zgrada i stanova 166,679,941 i drugih građevinskih objekata, oborinska kanalizacija, javna rasvjeta i drugo, u iznosu od 229,882,110 kuna. Povećanje u odnosu na prethodnu godinu iznosi, dakle, samo za izgrađene objekte 264 miliona 510 tisuća 529 ili 14,7%. Dakle, iz ovoga je očito da novci utrošeni u gradskom proračunu nisu otišli samo za kreditne obveze bankama, kao što to neko želi prikazati. Naravno da u trenutku kada problemi postoje, a ja ne znam tko nema problema, barem razgovaram s mojim kolegama gradonačelnicima, razgovaram sa puno gospodarstvenika, razgovaram i sa mnogim tvrtkama u javnom vlasništvu, svi imaju problema s likvidnošću i svi te probleme likvidnošću pokušavaju razriješiti kroz faktoringe, cesije ili na neki drugi način. Naravno, to nešto košta. Pa naravno da košta, ali to je jedini način da izvršavamo svoje obveze i da osiguramo normalno funkcioniranje proračuna. Prema tome, samo želim upozoriti da ne možemo izvlačiti iz izvještaja revizije ono što nama paše. Evo, ja sam sad izvukao ono što meni paše i sad ja mogu reći u odnosu na probleme o kojima vi danas cijeli dan govorite, od 200 miliona kuna, nasuprot toga stoji imovina od 6 milijardi kuna, više od 6 milijardi kuna, 6 milijardi i 227 miliona kuna, koja je samo u prošloj godini. Dakle, u prošloj godini u kojoj se ništa nije dešavalo, u kojoj mi ništa ne radimo, nego samo bezočno i bahato trošimo novac, povećana za 462 miliona kuna. To je imovina građana ovog grada. Za 462 miliona kuna smo povećali imovinu građana ovog grada samo u protekloj godini. Vidite kako to drukčije izgleda kad, recimo, neko drugi krene čitati izvješće državne revizije. Hvala lijepa. Da li još neko od klubova? Ne, prelazimo na pojedinačnu. Javio se gospodin Hrvoje Burić, izvolite. Ma evo, samo kratko, mislim da kad se sastavlja proračun, prva i osnovna stvar je
što se uporno ne čini, a i takva je politika gradonačelnika koji vijećnici beskvogovorno prihvaćaju, a to je da prihodi moraju biti planirani da su doista ostvarivi. A to iz godine u godinu nije točno, pa i tako i sad imamo i primjer ovog današnjeg dana gdje su prihodi uvećani u odnosu na 2013. preko 140 milijuna kuna. Dakle, kad se ne planiraju realno prihodi, onda se sasvim sigurno ne mogu planirati ni rashodi. Dakle, realni prihodi proračuna su 620-30 milijuna kuna za 2014. Dakle, i to će ukazati revizorsko izvješće i to je istina. Sad kad neko planira sa 800, onda mu se i dogodi ono što mu se dogodi kod prodaje nefinancijske imovine, kad planira da će prodati 100 milijuna, realizira mu se 20 ili 30%, to je 30 milijuna i onda odjedanput, gle čuda, postoji 70 milijuna kuna u proračunu manjak prihoda. I onda se idu rezati ono što je već izrezano na sve sitne komadiće. Gledajte, gradonačelniče, vi tako ćete voziti bez daljnjega, dok jednog dana jedna banka kaže da vam više neće davati novac i onda ćete vi stati početi razmišljati. Nećete vi moći dugo se zaduživati, toj muzici je došao kraj, jer nije bitno dati novac, bitno ga i naplatiti. A i ove, mislim, cijenim da se raste imovina grada, ali i ta imovina nije utrživa, znate, ne možete prodati cestu nekome ili recimo dvoranu zamet ili bazene. Dakle, pitanje je dana, ako ne i sata, kad ćete malo promijeniti ovu retoriku koju imate na vijeću, pa ćete pričati kako su banke i faktoring kuće jedne zelenaške institucije koje eto sad nama nameću jedne zatezne i nekorektne kamate. Ali dobro, vrijeme čini svoje. Vi ste pokazali vašu dalekovidnost kad ste potrošili 30 milijuna kuna za Muzej moderne suvremene umjetnosti i gradsku knjižnicu, pa tako vam je ova dalekovidnost i danas. I to vam neće biti prvi put. Hvala. Gospodin Daniel Paliska se javio, izvolite. Poštovana predsjednice gradskog vijeća, poštovane kolege, poštovani gradonačelniče sa zamjenicima, pa evo ja bih krenuo prvo od, ajmo reći, načina razmišljanja našeg gradonačelnika kad komentira sam način izražavanja mišljenja revizije. Znači, kad se spominje mišljenje revizije koja priča o trgovačkim i komunalnim društvima, onda je najbitnija stvar da je mišljenje pozitivno. Kada se dogodi da mišljenje nije pozitivno, nego je uvjetno, onda nam se ide objašnjavati šta uvjetno mišljenje znači. Tako da mu hvala na objašnjenju, a zapravo da najvažnija stvar kod uvjetnog mišljenja je značajnost. Da revizori nisu uočili da je nešto značajno, ne bi vam ni stavili tu, niti bi vam bilo uvjetno mišljenje i smatram da nije cilj da se mi uspoređujemo da su i drugi takvi, nego zapravo rješavati preporuke koje nam se nalažu u revizorskom mišljenju. Što opet naglašavam, ne treba gledati samo negativne stvari, jer u revizorskom mišljenju i piše koliko stvari se promijenilo, ali samo želim komentirati način na koji se odnosi na samo izraz tog mišljenja. Onda bi dalje rekao da zapravo mnoge stvari su se mogle i promijeniti da smo planirali. I ja ne bih govorio o svim tim, ajmo reći, prijedlozima koji su bili u reviziji, već bi samo naveo i stavio veliki naglasak na planiranje i s vama možda podijelio par razmišljenja u svezi samog revizijskog mišljenja. Naime, u podacima grada vidimo da je bilo povećanje 7 zaposlenih, a danas se svi nalazimo ovdje kad smo digli ruke da svima skidamo plaće u gradu. Opet naglasak stavljam planiranje. Dospjelo potraživanje. Naravno da su sve firme sad, ajmo reći, u problemima unatoč situaciji u kojoj se nalaze,
ali sama riječ dospjelo potraživanje ne znači da je neko potraživanje nastalo jučer. Znači, pratimo te kupce s kojima radimo i ne bi se smjeli, barem, naravno nije sve idealno, dovesti u situaciju da si ne možemo naplatiti to, jer upravo su nam to prihodi koji jednostavno nam u današnje vrijeme fale. Najveći dio nepravilnosti koji je zabilježen u reviziji, što me žalosti, kaže da je uočen i u revizijama prethodnih godina. Znači, opet se javljam na to, ajmo ih probati što više riješiti. I javljaju se stvari gdje piše da nismo izradili elaborat isplativosti spomenute izgradnje, to je onaj famoznih 12 milijuna kuna što smo plaćali od 2002. do 2013. a uprihodovali nekih 786 tisuća kuna. Pa ja se pitam, je li stvarno racionalno, ekonomski razmišljati na način da krećemo u neku investiciju, a ne radimo elaborat isplativosti. I čitam i ne vjerujem da stvarno niko nije pomislio na neki elaborat isplativosti. Onda idemo iz godine u godinu u gubitak i svjesni smo toga, a i dalje nemamo prijedlog mjera za pokriće manjka prihoda i primitaka, što me, znači, opet se vraćam na ono početno, što je naglasak ovog mog izlaska za govornicu, a to je planiranje. Mjera podmirenja dospjelih obveza, znači da ne stvaramo taj neki začarani krug gdje mi ne podmirujemo obveze, ajmo napraviti neke mjere kako ćemo te obveze koje su dospjele i podmiriti. I onda je jedan podatak gdje nam kaže da rashodi i izdaci proračunskih korisnika i korisnika decentraliziranih funkcija iznosi 29,5% ukupnih rashoda i izdataka grada, te nam revizija savjetuje zbog efikasnijeg upravljanja financijskih sredstva preporuka je ustrojavanja riznice. I to je ona jedna riznica koju sam ja na aktualnom satu ispomenuo, gdje se opet vraćam na proces planiranja, gdje je gospodin gradonačelnik u svojim smjernicama gradonačelnika 2005. i govorio o toj riznici. Znači, sad je prošlo 10 godina. To je neka vrsta planiranja. 10 godina od 2005. do sada, pa to bi se napravilo. Iako cijenim i to da će biti do kraja mandata, pa treba gledati pozitivne stvari. I onda, ajmo, jedan naslov gdje zapravo ne vidim ništa što se zapravo događa u tom naslovu, a to je planiranje i izgradnja kapitalnih projekata. I onda ispod piše da od 2001. do 2012. je za planiranje nove zgrade, baš piše za planiranje nove zgrade, gdje je trebalo biti smješten Muzej moderne suverene umjetnosti i gradska knjižnica, potrošeno 30 milijuna kuna. Hvala. Pa evo, ja bih samo završio da isto tako autobusni kolodvor, 38 milijuna, a ono što isto je navedeno, a to su izvori financiranja u strategiji grada, da oni nisu planirani. Evo, moje je samo više planirat i to je to. Hvala lijepo. Hvala lijepo. Izvolite, gospodine gradonačelniče. Gledajte, ja bih rađe bio državni revizor nego gradonačelnik. To vam je otprilike razlika između patologa i kirurga ili internista. Jel? Patolog ima neizmjerno puno vremena da utvrdi razlog što se s pacijentom desilo. Pacijent mu se ne buni, ima vremena i može primijeniti sva moguća istraživanja što napraviti, kako i kako, odnosno utvrditi zašto je pacijent umro. Jel? A mislim, nažalost, mi koji moramo donositi odluke, bez obzira da li je to u funkciji javne uprave, medicine ili negdje drugdje, baš nemamo toliko beskonačno puno vremena i toliko vremena za analize kao što je to. Vidite, državna revizija nigdje niti jednom trenutku nije napisala konstataciju da je izmjenom Zakona o porezu na dohodak
Grad Rijeka 2010. godine izgubio 50-ak milijuna kuna, kao što neće ni u nalazu za 2015. napisati da je u 2015. izgubio još 50 milijuna kuna. Jer to je zakonski opravdana činjenica. Zakonodavac je donio to i to je tako, jel? I oni to oni to neće niti konstatirati, tu činjenicu. Ne? Samo će konstatirati činjenicu kako smo se mi ponašali u kontekstu gubitka tih prije 50 milijuna kuna godišnje, a od 2015. 100 milijuna kuna godišnje. Znači onih prvih 50 i sada ovih novih 50. Ja bih stvarno rado bio državni revizor i ovako sa odmakom konstatirao činjenice koje govore. Gledajte, elaborat. Pune su banke elaborata kojima je dokazivana opravdanost ulaganja i odobravanja kreditnih linija. Ali su jednako tako pune banke i zapljenjene imovine i nekretnina kao rezultat nerealizacije tih elaborata. Dakle, ne možemo zanemariti činjenicu da život ima malo drukčiju dinamiku od propisa. Dakle, kada smo kretali u tu priču koja se stalno spominje i koju voli i državna revizija i državno odvjetništvo, a radi se o prostoru kampa na Preluci. Dakle, kretali smo u to u jedno potpuno drugo vrijeme. Naš angažman je bio vezan, znači, prije svega u na neki način očuvanja tog jednog vrijednog prostora, dakle, da se on ne proda bud zašto i bilo kome, nego s namjerom da na tom jednom vrijednom gradskom prostoru razvijemo jedan dobar sadržaj. Jel? Tada smo imali smo pregovore s nekoliko tvrtka koje su bile zainteresirane da tamo grade hotele. I s elaboratom ili bez elaborata sve je ukazivalo na to da će se to desiti u naredne 2 godine. U naredne 2 godine je nastupila kriza i niko nije investirao. Ljudi su odustali od investicija. I što bi nam sad tu pomogao elaborat? Mislim, imali bi elaborat koji bi nam dokazivao da je ta investicija opravdana, ali je nažalost investitor odustao jer su se promijenile okolnosti i u bankarskom sektoru i na svjetskom tržištu. I kao što znamo, pad investicija u ovom razdoblju nije specifičan samo za Hrvatsku, nego gotovo za cijelu Europu ili barem najveći dio Europe. Nemam se namjeru dalje niti braniti, jer nemam se razloga zašto braniti, samo pokušavam vrlo plastično prikazati koliko je komotno nakon događaja analizirati što se desilo, a što se moglo napraviti da se to ne desi, a pritome ne uzimati u okolnosti čitav niz drugih vrlo životnih stvari. Jel? Ja sam o riznici govorio i to smo između ostaloga i napisali u očitovanju, uspo budi rečeno, za ovaj prostor Preluke za koje govorimo. Stvarno smo vrlo blizu dogovora zajedno sa bankom, dakle, da se ipak krene u određenu investiciju i investitor je načelno spreman da gradu Rijeci nadoknadi sve troškove koje je grad Rijeka imao u dosadašnjem razdoblju za najam tog prostora. A gledajte, da li će se to desiti ili neće? Ne znam, ja vjerujem da hoće. Mislim, ako na kraju investitor ne odluči potpisati ugovor, a što ja tu mogu, s elaboratom ili bez elaborata, sa revizijom ili bez revizije? Što se riznice tiče, na tome već neko vrijeme radimo i mislim da je nedavno objavljen i natječaj, znači, za prikupljanje ponuda za izradu riznice, koju ćemo naravno onda, nadam se, u narednih godinu do dvije ustrojiti, na taj način recimo imati bolju kontrolom nad troškom proračunskih korisnika. Evo, a drugo više ne znam šta bih rekao. Ne znam. Jako mi je vrijeme vjerojatno
u tom segmentu vrijeme isteklo. A sad gledajte, tu priču o prezaduženosti, o tome kako imamo još samo nekoliko mjeseci ili nekoliko dana ili nekoliko sekundi, slušam 10 godina. Pa ako sam slušao 10, mogu još 10. Hvala lijepa. Da li još neko želi sudjelovati u raspravi? Ne. Gospođa Milena Kraljević je za govornicom. Molim? Dobro, izvolite. Ali nemojte biti na tabletu i ne slušati onda, pa onda naknadno se javljati. Ne, ja slušam vrlo pažljivo, samo sam čekao kada ćete pitati. Vi ste pitali da li će još neko sudjelovati u raspravi. Da. Ali raspravo završilo, sad nije raspravo. Ima valjda zaključno. Ovo nije rasprava. Okay, ima zaključno, što nema zaključno. Dobro. Pa gledajte, gradonačelniče, vi znate vrlo dobro da vam je stanje u kasi nula. I zato ćete poduzivati sve da ove jadne građane penalizirate. Kroz prirez više ne možete, sad će slijediti poskupljenje cijena svega što se da utrpat na ovaj ili onaj način. Vi ste već komunalnu naknadu toliko digli da vas ne vraćam u vremena spora sa Lukom Rijeka itd. i koliko ste već se nadizali komunalne naknade što čini i vaš prethodnik. Prema tome, budite sigurni, vi nemate to majstorstvo niti tu sposobnost, niti ste ikad imali da povećate prihode u proračun. Jedini lijek je povećati prihode. Nažalost, porezno opterećenje što se tiče državne i lokalne razine je na maksimumu i možete vi povećati još i PDV na 40%, ali ćete imati pad porezne osnovice kao što ćete imati sad. Dakle, ne otvaraju se radna mjesta, vi ćete imati pad prihoda. Vi niste tome sposobni, niste skloni, niti imate tu sposobnost i zato trebamo sačekati neko vrijeme da vas ove kamate i krediti pojedu i onda ćete vjerojatno negdje se zaputiti daleko od ovog grada. Mi ćemo vam poželiti sretan put. Hvala lijepo. Gospodin Bojan Kurelić, izvolite. Evo, gradonačelnik voli upozoravati, pa da mi upozorimo gradonačelnika da uvjetno mišljenje državne revizije dobio i grad Zagreb. Na temelju istog tog uvjetnog mišljenja državne revizije za poslovanje grada Zagreba podnesene su određene optužnice protiv bivšeg gradonačelnika grada Zagreba. Tako da nemojte omalovažavati mišljenje državne revizije i kategorizaciju uvjetnog mišljenja. Evo, hvala. Gospodin gradonačelnik, izvolite. Pa ne znam da li bih ovo trebao shvatiti kao prijetnju. Pa dobro, gledajte, možete vi prijetiti kako god hoćete. Pa samo da vam kažem onda nešto što se inače dešava sa nalazom državne revizije. Dakle, nakon što nalaz državne revizije u svoj sabor, dakle za sva tijela koje je provedena revizija, onda cijeli taj materijal državne revizije odlazi u državno odvjetništvo, koje po službenoj dužnosti poduzima određene mjere ako smatra da ima elemenata da poduzima određene mjere. Pa ovo nije prvo mišljenje, uvjetno mišljenje koje je grad Rijeka dobio, a za sada još nemam informacija da je ikada državno odvjetništvo poduzimalo neke ozbiljne radnje. Bilo je gotovo svake godine upita u smislu objašnjenja nekih aktivnosti na koje je državna revizija ukazivala, ali bez ikakvih posljedica. Jedino ako vi nemate možda neke druge informacije, mislim, jel toliko koliko ste sposobni i kako baratate, možda vi imate neki drugi utjecaj na državno odvjetništvo, USKOK, PNUSKOK ili nekog drugog. Dakle, moja je savjest čista i nimalo se ne bojim takvih prijetnji. Prijetili su mi oružjem, pa se ni toga nisam bojao, a kamoli da se bojim prijetnji praznih riječi. Opasnije je prazno oružje od prazne riječi, vjerujte mi. Hvala lijepa. Da li još neko želi raspravljati? Ne.
Gospođa Milena Kraljević je već za govornicom najavila nekakav zaključak. U zaključku piše da popis potraživanja je obaveza na dan 31.12.2014. po izvršenoj inventuri dostaviti na razmatranje gradskom vijeću. To ovo može svaki vijećnik dobiti, mislim, ne vidim čemu o tome opterećivati vijeće. Ja ću to dati na glasanje prije nego što budemo glasali o izvješću Državne revizije. Da. Tko je za ovaj zaključak? Bilo bi dobro da držite ruke u zraku dok se prebroji glasanje. Tko je protiv? Tko je suzdržan? Dobro, zaključak nije usvojen, dobio je 10 glasova, 18 ih je protiv i 2 suzdržana. E sad prelazimo na glasanje o zaključku kojim gradsko vijeće prima na znanje izvješće Državnog ureda za reviziju o obavljenoj financijskoj reviziji poslovanja za 2013. godinu. Tko je za? Hvala. Tko je protiv? Suzdržan? Donijeli smo zaključak sa 28 glasova za i 3 suzdržana. Točka 18. Prijedlog izmjena plana rashoda za nabavu proizvedene dugotrajne imovine i dodatna ulaganja na nefinancijskoj imovini osnovnih škola grada Rijeke u 2014. Zaključke odbora ste dobili na klupe. Predlagatelj smatra da uvodno nije potrebno. Da li izvjestitelji radnih tijela žele uzeti riječ? Ne. Otvaram raspravu po ovoj točci dnevnog reda. Tko se javlja? Nitko. Zaključujem raspravu i dajem na glasanje prijedlog izmjena plana rashoda za nabavu proizvedene dugotrajne imovine i dodatna ulaganja na nefinancijskoj imovini osnovnih škola grada Rijeke u 2014. Tko je za? Hvala. Protiv? Suzdržan? Utvrđujem da smo donijeli plan rashoda jednoglasno. Točka 19. Sastoji se od dvije podtočke. Pod A. Prijedlog odluke o izmjenama i dopunama odluke o zakupu poslovnog prostora i pod B. Prijedlog odluke o izmjenama i dopunama odluke o uvjetima i postupku javnog natječaja za davanje u zakup poslovnog prostora. Zaključke odbora ste dobili na klupe. Amandman na prijedlog odluke o izmjenama i dopunama odluke o uvjetima i postupku javnog natječaja za davanje u zakup poslovnog prostora, znači točka 19b, podnio je Odbor za statut, poslovnik i propise. Amandman je dostavljen članovima vijeća također na klupe. Predlagatelj smatra da uvodno nije potrebno. Da li izvjestitelji radnih tijela žele uzeti riječ? Ne. Otvaram raspravu po ovoj točci dnevnog reda. Da li se neko javlja? Ne. Zaključujem raspravu i molim gradonačelnika da se očituje o amandmanu Odbora za statut. Prihvaća se. Dobro.
Glasamo o prijedlogu odluke o izmjenama i dopunama odluke o zakupu poslovnog prostora. Tko je za? Hvala. Protiv? Suzdržan? Utvrđujem da smo donijeli odluku sa 26 glasova za i 5 suzdržanih. Glasamo o prijedlogu odluke o izmjenama i dopunama odluke o uvjetima i postupku javnog natječaja za davanje u zakup poslovnog prostora. Tko je za? Hvala. Protiv? Suzdržan? Utvrđujem da smo donijeli odluku sa 26 glasova za i 5 suzdržanih. Točka 20. Prijedlog odluke o davanju suglasnosti za zaduženje komunalnog društva Autotrolej kod Erste banke d.d. Zaključke odbora koji su razmatrali ovu točku dobili ste na klupe. Predlagatelj smatra da uvodno nije potrebno. Da li izvjestitelji radnih tijela žele uzeti riječ? Da, gospodin Burić, odbor za promet. Pa da, evo, odbor za promet nije podržao taj prijedlog. U jednoj raspravi od sat vremena, znači, rasmatrali smo razloge zaduženja i što će to donijeti Riječanima i Autotroleju, i odbor za promet je odbio zaduženje za tvrtci Autotrolej kod Erste & Märkische Bank. Hvala lijepo. Otvaram raspravu po ovoj točci dnevnog reda. Ko se javlja za raspravu? Gospodin Burić, u ime kluba. Pa evo, kratko ću. Mi smo na prošloj sjednici imali točku dnevnog reda osnivanja poslovnih sustava. Dakle, nije se ničim niti riječu spomenulo o mogućem novom akviziciji novih autobusa od tvrtke Autotrolej. Dakle, na koji način uopće donose odluke, to meni nije jasno. Znači, evo, kako je pitao jedan kolega iz odbora, da li ima analize, da li je na plin jeftinije gorivo ili na dizel, još se to ne zna. Dakle, razlozi kupovine su isključivo ekološki. Dakle, opet dolazimo do nekakve visibility studije, da li to ima smisla ili nema. Ali zašto sam skeptičan? Pa evo, Autotrolej se imao priliku dokazati sada kod prodaje City Carda, recimo. 60.000 navodno je, će biti ili jesu već korisnici City Carda, da ta tvrtka nije mogla omogućiti putem interneta, recimo, dostavu ili poslati PIN kao što rade sve banke. Dakle, olakšati građanima da na jedan drugi način, osim na onaj iz 46. ili 47. godine, dođe valjda po bonove. Gospodine Buriću, zaduženje Autotroleja, ne, pa ja govorim, City Card, molim da, vas lijepo. Ja govorim, dakle, ako jedna tvrtka nije sposobna organizirati internetom, internet bankarstvo, dakle, sumnjam da je sposobna napraviti jednu analizu o isplativosti ovoga. Jest, što govore da će biti cijena, da će se financirati iz cijene karte za predviđeno za investicije, ali evo, mi smo sada svjedoci, ja bih rekao, drastičnog pada cijena nafte na svjetskom tržištu, gdje je palo sad i čak negdje oko $50, ali to potrošači neće osjetiti. Dakle, neće doći do smanjenja cijene karata. Dakle, smatram da evo, ako je grad imao gdje priliku pokazati tu socijalnu osjetljivost, da je trebao pokazati, evo, i tim primjerom, ako padne cijena nafte, makar i kroz simboličnu razinu, a vidim da jedno trgovačko društvo
sa sjedištem u Cresu, eto, pobjeglo iz Rijeke, šta ćete kad je to tako grad vrlo poduzetnički razvijen. Prilagođava cijene putničkih karata tržištu, tako da bi bilo poželjno da i to gospodine Buriću, društvo, dobit ćete opomenu, ne govorite o zaduženju autotroleja. Pa ja i ovdje nije stvar cijene autotrola, karte, ni Cresa, ni ničeg ostaloga. Molim vas, govorite o točci dnevnog reda. Pa gledajte, ako ne možete govoriti o točci dnevnog reda, onda sjednite na mjesto i gotovo. Vidite, ja ne mogu vama pomoći, to vi ne razumijete da se financiranje novih autobusa je iz cijene karte predviđene za investicije. Da li vi to znate? Ne znate. Ne. E, pa bravo. Tako samo da onda vi vas znate. Molim vas, nemojte me upućivati šta ću govoriti, što neću. Ali znam koja je točka dnevnog reda. Bez obzira na sve, a vi to ne znate. Hoćete govoriti o točci dnevnog reda ili nećete? Odgovorite mi na pitanje. Autobusi se financiraju iz cijene karte i iz cijene za investicije. Ne, ja samo sad pričam o cijeni karte. Ne. Ne. Ovdje je zaduženje. A mislim, znate šta? Teško, ja stvarno mogu razumjeti da vam je teško pomoći. Uh-huh. Cijena karte i uključena cijena investicije unutar karte. I hoćete vi shvatiti da se dio financiranja, znači autobusa, ide iz one karte što se kupi kad se uđe autobus. Uh-huh. Da li vi to shvaćate? Evo, gradonačelnik će vam objasniti. Da. Potrošit će na to sigurno sat vremena. Ali kako veze ima Cresa sa autotrolejom? To me zanima. Pa, trgovačko društvo Autotrans ima sjedište na Cresu. A ono se, koliko znam, bavi, ako vi ne znate, prijevozničkom djelatnosti putnika. Ali očito je vaše znanje nedodirnuto kod sjegovih Himalaja. I šta da vam ja tu pomognem? I šta da vam ja pokušavam, ali ne ide mi. Dakle, da zaključim, ne pada nam na pamet podržati jedno dodatno zaduženje. Tako, naročito kad ste osnovali holding, ali ne znači gdje ćete te autobuse registrirati, u kojem trgovačkom društvu. Hvala lijepo. Hvala vam, gospodine Buriću, što ste se izjasnili. Najljepša vam hvala. Gospodin Duško Milovanović, izvolite. Nevjerojatno koliko je u biti teško o temi govoriti danas općenito o svim. Mislim, ja sam očekivao da će ovo biti barem, ako smo sve do sad barem oporba smatrali negativnim točkom, da će bar ova biti prihvaćena kao jedna od pozitivnih. Ja sam isto kolega Borić, mi smo zajedno u tom odboru za promet, ono mi je valjda suđeno, tako da ja sam isto bio na tom odboru i bio je i direktor Autotrole i bila je pročelnica i ja sam drugačije shvatio nekakve teme. Ja sam glasovao za i kolega je glasovao za, a troje kolega je glasovalo protiv, to je demokracija. Ja nisam rekao da je bilo drugačije, ali nisam baš shvatio da niste shvatili nekakve stvari. Dakle, taj kredit će se financirati iz sredstava za razvoj, dakle ne iz sredstava za investicije, za karte, nešto na tome. Što je u biti, mislim, vrlo, vrlo kratko i vrlo jednostavno. Dakle, šta je cilj Autotrole, grada Rijeke i svih nas? Da omogućimo kvalitetni prijevoz građana. Dakle, pretpostavka je da ukoliko 9 novih autobusa dođe, da će se ljudi vrlo, vrlo vjerovatno kvalitetnije i ugodnije voziti u javnom prijevozu. Koji je sljedeći cilj? Cilj je da poštujemo one odredbe koje je gradonačelnik potpisao, vezane su za zaštitu okoliša, vezane za Europa 2020. Dakle, ako nešto potpišemo, onda to nastojimo ispoštovati. Dakle, ova jedna nabava koja će sljedeće godine desiti omogućava da budemo jedan od, pa ako ne jedan od rijetkih gradova u Hrvatskoj i u široj regiji koja uopće poštuje, pokušava udovoljiti tim kriterijima. A jedan od najbitnijih elemenata koji nije kolega Borić rekao, vidim da mu nije zanimljivo, ja kad on govori, ja ga obično slušam, a to je da se... da ovaj projekt sufinancira Fond za energetsku učinkovitost u iznosu od 40%.
Dakle, u ovim trenucima sveopće krize, kada dolazi do rezanja proračuna, naporima grada Rijeke, Autotrola je pronađeno 40% sredstava koje će platiti neko drugi. Dakle, ne ni porezni obveznici grada Rijeke, ni Autotrola, nego neko drugi. Tako da ja stvarno ne vidim, neko treći, da. Stvarno ne vidim koji bi bio razlog da ne usvojimo ovakav prijedlog, gdje dobivamo sredstva od nekoga drugoga, gdje povećavamo kvalitetu uslugu javnog prijevoza i gdje poštujemo nekakve obveze koje smo rekli da ćemo poštovati ako želimo biti dio Europske unije. Evo. Hvala lijepo. Da li još neko želi sudjelovati u raspravi? U bilo kojoj formi? Pitala sam u bilo kojoj formi da li želi raspravljati. Niko se nije javio, a gospodin gradonačelnik se javio. Tragična je činjenica da tijelo koje se zove Odbor za promet glasa protiv nabavke 11 novih autobusa kojima se diže standard građana ovog grada. Dakle, to dovoljno govori o ozbiljnosti onih u Odboru za promet koji su za to glasali. Ali kako neke od njih poznam, uopće se tome ne čudim niti najmanje. Dakle, meni je žao što neki ne razumiju ama baš ništa, jer stvarno mi nije jasno kakve veze je osnivanje poslovnih sustava koje će preuzeti dio potpornih funkcija iz komunalnih društava ima sa investicijom komunalnih društava. Svako komunalno društvo, kao što sam rekao, ostaje vlastita pravna osoba i ima svoj plan nabave i svoje poslovanje i kristalno je jasno valjda svima osim gospodinu Buriću da će autobuse nabaviti Autotroleju, da će biti registrirani u Autotroleju i da će biti osnovna imovina Autotroleja. Tako da stvarno više ne znam što bih rekao, no meni je ipak drago da ima dovoljno razumnih ljudi koji će podržati ovu nabavku novih autobusa, čime ćemo broj autobusa koji koriste plin povećati negdje na 40-ak. Zanimljiva mi je ova konstatacija, to se radi samo zbog ekoloških razloga. Pa gledajte, zbog ekoloških razloga je puno toga skuplje. U ovom konkretnom slučaju nije skuplje jer je plin jeftiniji u ovom slučaju od samog dizela, ali konstatacija to se radi samo iz ekoloških razloga je u najmanju ruku smiješna. Pa gledajte, bilo bi sigurno za svaku industriju jeftinije da radi bez zaštite okoliša, da gradi tvornice bez filtera, da ispušta otpadnu vodu u more ili rijeke bez pročišćivača ili slično. Znači, kad neko kaže samo iz ekoloških razloga, dovoljno govori o njegovoj osviještenosti gdje živi i kako živi. Dvije riječi o riječkoj gradskoj kartici. Dakle, to nema veze sa internet bankarstvom. Dakle, prvi puta kada tražite karticu, morate doći u banku, morate potpisati dokumente, morate donijeti potvrdu da ste zaposleni, odnosno morate donijeti potvrdu roditelja ili staratelja. Gospodine gradonačelniče, to isto nije i za vas točka dnevnog reda. A šta ću, mislim, čovjeku je ovo prilika da nešto nauči, pa šteta da propustimo tu priliku, evo. Hvala lijepa. Gospodine Buriću, izvolite. To smijete, jer sam pitala prije da li imate rasprave u bilo kojoj formi. Rasprava je gotova. Što bi rekli onom filmu ko to tamo peva, baš bi se ja leba najao da učim od gradonačelnika. Ispravak netočnog to gledajte, ja sam kao prvo gospodine gradonačelniče putovao malo više po svijetu nego i vi, bez obzira koliko god se vi to trudili, to nećete nikad nadoknaditi. A sad da vam kažem nešto drugo. Vi ste rekli da sam ja rekao ekološkim razlozima i rekli ste da to govori o
osviještenosti onoga gdje živi i kako živi. Vidite, gospodine gradonačelniče, to nisam rekao ja, nego je to rekao direktor Smujver. Kad ga je pitao, evo upravo vaš ovdje vijećnik koji je prije govorio, gospodin Duško Milovanović, on je pitao to pitanje i ja sam samo prenio ono što je rekao gospodin direktor Željko Smujver. Tako da ono, ove riječi koje ste uputili, uputili ste na krivu adresu, samo toliko. Hvala lijepa. Znači vi ste glasnogovornik gospodina Smujvera. Dobro. Zaključujemo raspravu i idemo na glasanje o prijedlogu odluke o davanju suglasnosti za zaduženje komunalnog društva Autotrolej kod Erste banke. Tko je za? Hvala. Tko je protiv? Suzdržan? Dobro. Donijeli smo odluku davanje suglasnosti sa 18 glasova za, 2 protiv i 11 suzdržanih. Točka 21. Prijedlog odluke o sklapanju dodatka 1 ugovora o zamjeni nekretnine u vlasništvu grada Rijeke. Zaključke odbora ste dobili na klupe. Predlagatelj smatra da uvodno nije potrebno. Da li izvjestitelji radnih tijela žele uzeti riječ? Ne. Ko? Da li izvjestitelji radnih tijela? Ajde još malo se skoncentrirajte. Znam da je teško već u ovo doba, ali malo koncentracije još. Znači, izvjestitelji ne. Otvaram raspravu. Ko se javlja u ime kluba? Nitko, pojedinačno, gospođa Nikolina Milčić, izvolite. Dobro večer, poštovana predsjednice gradskog vijeća, poštovani gradonačelniče sa zamjenicima, cijenjeni kolege vijećnici. Moje pitanje je pročelniku odjela gradske uprave za razvoj, urbanizam, ekologiju i gospodarenje zemljištem. Ovdje piše da nekretnine u vlasništvu trgovačkog društva Metida opterećene su založnim pravom u korist Erste Steier Märkische Bank Rijeka, te će na temelju dodatka jedan ugovora o zamjeni nekretnina Metida ishoditi brisanje upisanog prava zaloga u roku od 60 dana od dana sklapanja tog dodatka ugovora pod raskidnim uvjetom. Pa mi nije jasno u potpunosti objašnjenje instrumenta osiguranja brisanja zaloga s obzirom da su ovim izvješćima objašnjeno samo sa dvije riječi, pa vas molim lijepo za nas gradske vijećnike malo detaljnije. Hvala lijepa. Da li još neko želi sudjelovati u raspravi? Ne, gospodin Škunca, hoćete malo objasniti još ove nedoumice. Hvala lijepa. Evo, poštovani vijećnici, vrlo jednostavno. Dakle, budući da je ovaj dodatak ugovoru i ova zamjena nekretnina, da su izraženi, provedeni, odnosno predlažu se temeljem u međuvremenu promijenjenog detaljnog urbanističkog plana područja Martinkovac, mi nismo htjeli onemogućiti zamjenu nekretnine između grada Rijeke i Metide, jer smo procijenili da grad Rijeka dobiva jasniju imovinsko-pravnu situaciju na površinama koje su prijedlog zamjene, odnosno koje se nude sa strane društva Metida. Međutim, naravno, da taj ugovor neće biti provediv i neće biti pravovaljan ukoliko u međuvremenu ne damo mogućnost da se ova založna prava skinu. Naravno, ukoliko se ona ne skinu, ugovor jednostavno se neće aktivirati. Ali ukoliko se skinu, a rok je zato 60 dana, ugovor će biti nakon toga provediv i nakon toga će se dati tabularne isprave sa svake strane. Sa strane Metide, gradu Rijeci, i sa strane grada Rijeke tabularna isprava prema Metidi da se može upisati na ono što je sada suvlasnički dio, odnosno cijelo čisto vlasništvo na parcelama koje su predmet ovog dodatka ugovora. To su, ja bih rekao, određena osiguranja koja su ugrađena u ugovor, a koja primjenjujemo upravo kao znak dobre volje da se potakne investicijska klima i da se rješavaju međusobni imovinsko-pravni odnosi. Hvala lijepa. Dobro. Nemamo više prijavljenih.
Zaključujem raspravu. Dajem na glasanje prijedlog odluke. Tko je za? Tko je protiv? Tko je suzdržan? Utvrđujem da smo donijeli odluku o sklapanju dodatka 1 ugovoru sa 23 glasa za, 4 protiv i 4 suzdržana. Točka 22. Prijedlozi odluka o prodaji nekretnina u vlasništvu grada Rijeke. Zaključke odbora ste dobili na klupe. Predlagatelj smatra da uvodno nije potrebno. Da li izvjestitelji radnih tijela žele uzeti riječ? Ne. Otvaram raspravu po ovoj točci dnevnog reda. Da li se javlja netko za raspravu? Ne. Zaključujem raspravu i dajem na glasanje dvije odluke. Prva, glasamo o prijedlogu odluke o prodaji nekretnine u vlasništvu grada Rijeke na strani 6 vašeg materijala. Da. Tko je za? Hvala. Protiv? Suzdržan? Utvrđujem da smo donijeli odluku sa 28 glasova za i 3 suzdržana. Glasamo o prijedlogu odluke o prodaji nekretnine u vlasništvu grada Rijeke. To vam je na strani 7. Tko je za? Hvala. Tko je protiv? Suzdržan? Utvrđujem da smo donijeli odluku sa 28 glasova za i 3 suzdržana. Točka 23, također od dvije potočke, poda prijedlog rješenja o promjeni namjene javnog dobra u katastarskoj općini Rijeka i B, prijedlog rješenja o promjeni namjene javnog dobra u katastarskoj općini Trsac-Sušak. Zaključke odbora ste dobili na klupe. Predlagatelj smatra da uvodno nije potrebno. Da li izvjestitelji radnih tijela žele uzeti riječ? Ne. Otvaram raspravu po ovoj točci dnevnog reda. Niko se ne javlja. Zaključujem raspravu i dajem na glasanje najprije prijedlog rješenja o promjeni namjene javnog dobra u katastarskoj općini Rijeka. Tko je za? Hvala. Tko je protiv? Suzdržan? Utvrđujem da smo donijeli odluku i rješenje jednoglasno. Pod B, prijedlog rješenja o promjeni namjene javnog dobra u katastarskoj općini Trsac-Sušak. Tko je za? Hvala. Protiv? Suzdržan? Utvrđujem da smo i ovo drugo rješenje donijeli jednoglasno. Evo, u 16.56 zaključujem sjednicu i pozivam vas svih na jednu čašu šampanjca na prvi kat. Naravno, tu sve službe smatram isto.